gdzie prijatelj ten wiera czeka. Dobrodošli u podcast Mrežnica. Naš današnji gost je admiral Davor Domazet Lošo. Prije svega, dobrodošli. Hvala lijepa, hvala na pozivu. Admirale, ovo vam je prvi javni nastup ove godine i nakon dosta vremena uopće nastupate. Evo, neobično mi je zadovoljstvo da ste upravo podcast Mrežnicu izabrali za tako nešto. Pa nije mi bilo teško, budući da ste vi mene nazvali prošle godine, ali ja nisam nastupao već više od godinu dana u medije bilo kakve zbog smrti moje pokojne drage supruge Jasminke. I sad je nekako došlo vrijeme i ja sam vaš dužnik jer ste me zvali i zato se danas nalazim ovdje. Hvala vam najljepša, admirale. Toliko je zapravo tema o kojima vi znate puno. Ljudi su željni vašeg promišljanja, vaših analiza geopolitičkih, vojnih, koje kakvih. No, prije svega jedan veliki, da tako kažem, politički rat trenutno trese Hrvatsku, a to je najava kandidature predsjednika Milanovića i izbori parlamentarni 17. travnja. Dakle, sraz dvojice titana Plenkovića i Milanovića. Ljudi bi sigurno voljeli čuti što vi mislite o svemu. Ne, sad koliko su oni titani, to bi bilo globalnih razmjerima, ali ne bi se baš složio da su oni titani, jer nažalost Hrvatska je mogla biti nakon Domovinskog rata i pobjede, nakon veličanstvene Oluje, koja je najčistija operacija u povijesti ratovanja, ali nažalost krenulo se drugim putem. Tako da bilo koji hrvatski političar nakon 2000 godina teško da se mogu priskrbiti ne titani, nego nešto drugo. Ja neću u ovom prigodom govoriti o tome da li je Milanović rekao Plenković ovo ili Plenković Milanović. To uopće nije bitno, to nije moja razina. Budući da sve to što se događa u Hrvatskoj, ne u Hrvatskoj, nego u Europi općenito, a gledajući šire i u svijetu, je geopolitički tektonski poremećaj u kojem se uspostavlja ne više polarnost ili pol dva, nego tridijelna uspostava globalne moći. Na tri dijela. Gledateljima je vrlo to jasno koga se odnosi Sjedinjene Američke Države, odnosno Rusiju i Kinu. U tom kontekstu, dok se to ne uspostavi, jer pada, urušava se jedan svijet, jedan pol, drugi se urušio već prije, a to je bio kad je bila dvopolarna, uistinu bipolarna podjela svijeta NATO i Varšavski ugovor, odnosno Amerika i Rusija, odnosno Sovjetski savez, odnosno, tada u ovom uspostavi novog podjele svijeta na najvišu razinu na tri dijela, a onda slijede druga i treća razina. Hrvatska u tom pripada negdje pri samom kraju, da ne kažem na kraju. Pri samom kraju, prema tome, ja gledam, ako će se uspostaviti više tri dijela svijeta, nove geopolitičke cjeline, a njih je još definirao Orwell, George Orwell, pravim imenom Eric Blair, u svom romanu 1984. Evo ga gore. Da, evo ga, upravo. Daj. E, dobro ste ovo stavili, mislim, nisam odmah ni vidio. Gdje ima ta tri dijela, jedan je Oceanija ili Zapad, združeni što danas zovemo. Jedan je Eurazija ili Rusija i njezin svijet, da tako kažemo. I Kina, Istazija i njezin svijet. E sad, mi se nalazimo na razdjelnici. A ta razdjelnica govori sad u smislu geostrategije. Je Baltik-Jadran. To je zemljopisna razdjelnica Hrvatske. Ali ima još koja je bitnija. To je duhovna razdjelnica. Nisu ovdje samo borbe za raspodjelu zemlje i mora, nego ovdje duhovni boj. I on je najteži, najvidi. Najbolje je to reći što se često danas spominje, vremena Armagedona ili apokalipse. Apokalipse. Dakle, to je duhovnog i onoga drugog svjetovnog. U boljem izričaju to je Krist i Antikrist. E sad, to je malo ljudima
kad to govoriš, onda te ne gledaju baš, kako bi rekao, prijemčivo, niti gledaju. Misle da možda, si teoretičar urota. O teoriji ćemo uramo te malo kasnije, da i to razjasnimo taj pojam i kad je on uopće nastao. I koga je inaugurirao i zašto ga je inaugurirao. Dakle, gdje će biti Hrvatska? Ovdje nije biti, ajde za trenutak, gledate me sobra, za trenutak zaboravite ovo što govore, što nas opterećuju svakodnevno sa Plenkovićem i sa Milanovićem. Nego postavimo pitanje, ovako, ima li u Hrvatskoj uopće političke opcije koja razumije ovo o čemu ja govorim? Ima li kao u Hrvatskoj političke opcije koja ima program, plan i program kako pozicionirati Hrvatsku u novoj toj više podjeli svijeta. Što bi vi rekli, strategiju i taktiku? Tako je. Prvo svega strategiju i taktike mogu biti različite. Dakle, je. Prvo strategija, ima li toga? Nema. Nema. Mi ne znamo, u Hrvatskoj ne zna se ni Hrvatske, ne znaju uopće definirati ni jedan jedini hrvatski nacionalni interes. Oni čak i ne znaju da postoje 4 razine nacionalnih interesa. Prvo su, na prva je razina, što sama riječ govori, interesi opstanka. Koji su to interesi definirani u kojem će se bez obzira na političku opciju u Hrvatskom saboru složiti svi, jer se moraju složiti svi. A samo je put ostvarivanja tih interesa može biti drugčiji različit. Neko ide sa lijeve, neko s desne strane. Ali nemaš definirani, prema tome ne znaš gdje će Hrvatsku biti. Mi, Hrvatska je sada u NATO, Europskoj uniji, članica Ujedinjenih naroda, sve to u redu lijepo. A što ako taj svijet više ne bude postojao na koga? Ili, drugčije rečeno, ako bude transformiran, ovakav kakav je, sigurno neće postojati. Hoće li Hrvatska, budući da se nalazi na toj geopolitičkoj razdjelnici, gdje će ona ići? Na jednu ili na drugu stranu? Odnosno, to neće ovisiti o Hrvatskoj, nego će ovisiti o ovim velikim igračima. Gdje ćemo mi biti? I zato bi gledatelje posjetio na ostalo. Već je prošle godine u Sjedinjenim Državama njihovi strategi rekli da će novi američki protiraketni štit za taktičko nuklearno oružje biti na potezu Njemačka, Austrija, Italija. Pa ne treba biti dovoljno pametan. Ne shvatiti da je to crta razdjelnica, da mi idemo istočno od te crte. Ma koliko htjeli biti na zapadu, jel? To koliko biti, da oni nas guraju na zapad. Nije zapad onaj koji je bio recimo prije 70 godina, ili recimo, ajde, neposredno poslije drugog svjetskog rata jedan dio, i zapada danas. Pa danas sve zlo dolazi sa zapada. Ne dolazi sa istoga. Nije nastala, ni komunizam nije nastao u Moskvi. Komunizam je nastao u Londonu. Karl Marx, Friedrich Engels, samo su oni preko komunizma kao ideologije Ruse zarobili idući 70-80 godina. Ali eto, oni su se oslobodili, pa onda vraćaju svoj kršćanski pravoslavni identitet. U sve 3-4 knjige se napisao da onom brzinom koje Rusija bude osješćivala svoj pravoslavni kršćanski identitet, to će se brzinom penjati na ljestvici svjetske moći i to se upravo dogodilo. To sam pisao prvi put u knjizi vama dobro znano, Gospodari kaosa. I to se dogodilo. I to se događa. Nerazumijevajući toga gdje će Hrvatska biti, može se dogoditi da budemo na krivoj strani povijesti. Ja ću sa puno odgovornošću reći da 90. godina, da Hrvatska nije bila na strani Sjedinjenih Američkih Država, bila bi na krivoj strani povijesti. Mogu da isto sa odgovornošću reći, danas, koje na ovoj globalističkoj, genderovskoj, rodnoj ideologiji, u kojem muškarac nije muškarac, žena nije žena, gdje bauljaju tetovirani svih vrste, gdje se proizvodi pandemije ovih i laboratorijsko uzgojenih bolesti i gdje se ljude na silu hoće cijepiti sa mRNA cijepivima koje mijenjaju genom čovjek. Zar je to društvo koje uništava Europu, kršćansku Europu koja je dosegla najveću razinu civilizacije što se može doseći. Je li to cilj, admirale, uništiti Europu? To je cilj, oni tako je, ovo je sad cilj. To je njihov cilj, uništiti kršćansku Europu. Jer kršćanska Europa kolijevka Kristove civilizacije. Danas sa migrantima, pa to je veliki projekat koji se može promijeniti stanovništvo. Dakle, nije svijet sada onaj koji je bio prije
30 godina, mislim na 90. godine prošloga stoljeća. I nije, nova će podjela je tu. I ona, naravno, kao što se vidi, ne ide bez ratova. Prvo, ratovi su, rekao sam da su asimetrični ratovi. Dakle, ratovi nije ti simetrije da ih vidite. Ti ratovi u sebi sadrže i posrednički rat, kakav je ukrajinski rat, sadrži i ovaj neprimjereno rat u Gazi koji izvodi država Izrael iz nekih svojih strateških razloga. Pandemija jedna prošla. Već nam najavljuju novu pandemiju, ne damo u Davos, jer se govoreno o nekakvom X koji će se pojaviti bolest. Znači, bakterija koja može biti, nešto to smišljaju. Znači, drugim riječima je to spremno. Koliko ja vidim, ni jedno, ni drugo, ni treće ne nastaje na istoku. Nego nastaje na zapadu. A mi Hrvati, koji smo jedan od najstarijih naroda, ja sam napisao knjigu, već je pripremljena, ali će izići sad nova, prije jedna druga moja knjiga, to zove Suvremenje ratovanje vremena Jata i Rojeva, koja govori kakve se sve ratove vodi i kako će biti u budućnosti. U tom knjizi Uzvišena civilizacija i lovo pismo glagolica Sidro Hrvatskog identiteta pokazao sam da nema nikakvih seobes, nikakvih Slavena, kakvi Slaveni. I kako je nastala ta opća riječ, psiholingvistički reprogramiranje, i da je autor ovoga pisma Sveti Jeronim. Dakle, pokazao sam da mi pripadamo jedan od dva naroda Europe u koji jedino imaju svoje autentično pismo. Jedni su Grci, grčko pismo, grčki alfabet, a drugi su Hrvati, njegovo uzvišeno pismo, vječna glagoljica. Glagoljica, da. Dakle, mi pripadamo, mi moramo biti svjesni ono što jesmo. Mi ne smijemo, za nas nisu zbog toga što to mi jesmo, jedan od najstarijih evropskih naroda, napadali svi živi. Da i ne nabrajam. Kako onda tako jedan od najstarijih evropskih naroda s takvom poviješću može izabrati krivo? Može. Znate ko ne postoji? Ima ono što se zove u Bibliji Sadona, otac laž. On obmanjuje. Zar nije nas taj otac laž kojega je proizvela okultna oligarhija o kojom govorim? Da je Evropska unija nekakva čudesna tvorevina koja samo teče mlijeko. I svi su sretni. Svi su sretni. Kada tako zdušno sve politike od 2000. godine u Hrvatskoj trče, sve vlade koja je bila, iduća je bila gora od prekode, svaki je prenijela neki dio suvereniteta tamo nekom u Brislu koji niko nije ni birao. To je to ono što je zelo okultna oligarhija nad vladu. Evropska unija je samo eksperiment te svjetske nad vlade. Mi smo u eksperimentu. Ali, stupajući na scenu, prije svega u Americi, predsjednika Trumpa. Nadam se da će ponovo biti izabran, pa će ipak svijet ići u mirniju luku. Ako ne bude, moramo se svi spremiti za vrlo loše scenarije, da ne kažem crna vremena. Uvjereni ste u to. Dakle, Trump je pripadnik, ajde nazovimo to, suverenističke američke politike. Ja suverenizam američki gledam ovako, to je gledateljima može lako razumjeti, John Wayneovski. Dakle, kauboj. Kaubojski. To je Texas. To je Amerika. Dva pištolja koje hoće da napadne, koji nije dobar. Tko brže puca? Puca, gotovo. Ne, ali onoga zločestoga. U tim filmama uvijek dobro pobjeđa, ako se ne varam. Da. I to je to. Ali ne. Više nema Amerike kao entiteta John Wayneovske politike, koju je na neki način personificirao Trump, nego su mu ukrali ove izbore. S druge strane ima politika, geopolitika rusko-kršćanskog pravoslavnog identiteta koji je digao iz pepela, digao Putin. Pa jedino kršćanstvo tamo ima, sve ostalo se uništava, mi nemamo. Evo i u Hrvatskoj, a da govorimo o ostatku Europe, još me kao katolička zemlja još nekako figuriramo. Ovo zapad je gotovo. Dakle, nema. Zato se Rusija digla. Ima ono što mi ne razumijemo, jer to postoje drugi svijet, konfucijansko-taoistička duhovna civilizacija Kine. Zato se Kina, vrativši se to, digla se na ljestvicu svjetske moći na najveću razinu i postaje sada vodeća geopolitička sila, gospodarska sila svijeta, a sa tim i geopolitička sila. Rusija je vojna.
to ovi ne mogu nikako razumjeti. Sad ste rekli ste Rusija je vojna. Odmah, oprostite što vas prekidam. Francuski predsjednik Macron neki dan je rekao da Rusija nije bog zna kako nešto jako velika sila. Ja, slušajte, kako vjerujem čovjeku koje nemam ništa protiv, ali znam ko je ta njegova supruga koja je starija od njega, koliko 20 ili nešto godina. Dobro. To posebno govori i o čovjeku i o tom politici. Francuska, ja se razgovarao, odnosno oni su tražili razgovor francuske strategije sa mnom. I to ne tako davno, prošle godine mogu reći za gledatelje. I pitali me što ja to mislim kako Francuska. Ja sam rekao ovako. Vi ste jedina velika evropska država koja bi mogla povesti Evropu iz ove pogibelje. Na način da se vratite politici koju je vodio veliki Charles de Gaulle. Vi možete iz razloga, jedini i drugi ne mogu. Ne može to ni Španjolska, ne može ni Italija, a pogotovo ne može ni Njemačka. Iako je gospodarska bila evropska sila. Neka, vele sila, da. Bile, više nije. Iz jednog jednostavnog razloga što vi jedino na svom teritoriju nemate američke vojne baze. Njemačka okupirana. Ako je ovo Njemačko glavno zapovjedništvo američko za Europu, Jukam u Ramštajnu, onda to je okupirana zemlja. Jedino koji je dio okupacije Njemačke, deokupaciju vršio dragovoljno, ko je bilo? Rusija je se povukla. Ali je tamo preuzela i od Francuske i od ove svoj dio i od Engleske preuzela Sjedinjene Američke Države. Dakle, Njemačka okupirana država od NATO, odnosno Amerike. I ne može Američke, ništa. Ne može ništa. Zato i ovako vodi politiku ovaj Scholz, koji jednik ne može ništa napraviti da ih hoće, a neće. Ali oni njegovi generali su nedavno onako malo uhoćeni u onom... O, to je posebna priča, služba, to možemo i o tome. Hoćemo, da. Španjolska, ona ima ku baze. Italija, ona ima baze. I vi Francuzi jedino možete. Ali sa ovim predsjednikom, koji je u službi okultne oligarhije, koji je član, sam bio član masonske lože Grand Orient de France, i to veliki mešta, 33. red. Vi ne vjerujem da ste mogli. Ako imate snage unutra, to za, ja kažem, čak za mene nije ni Marine Le Pen. Morate stvoriti novu geopolitičku, novu političku snagu koja će biti na ovim tragovima da se Francuska prije svega izdigne ono što je bila do Francuske revolucije, vodeća velesila svijeta, ali ona tada bila kršćanska, katolička zemlja. To je ono što Francuskoj treba. Koliko će tog moje priče, ne očekujem puno, niti sam ja taj koji bi uopće... Jesu se iznenadili kad ste to nisu, tako? Nisu. Ne, to ipak se ljudima radi, to je bio razgovor koji stavite sve opcije na stol. Staviš jednu, staviš drugu, staviš treću. Sve neka izvebere. Oni su tražili mene da iznese svoj stav. Ja sam ga iznio. Kao takvog. Evo i sad javno o njemu govorim. Tako da svijet, onaj ko prije osvijesti svoj identitet i svoj, prije svega, kad govorim identitetu, prije svega mislim na duhovni identitet. Bez toga ne postoji. Ništa ne može postojati u vertikalno ako nemaš duhovnost. Imperij ili carstva velika nastaju koji imaju duhovnost. Kad to nestane ti, onda se raspadaš, ne možeš stati. To je još je jedna velika kriza, to je kriza autoriteta. Namjerno pogledajte, u Hrvatskoj, svegdje u Europi, nema autoriteta ni u čemu. Danas nema autoritet učitelj, danas autoritet nema profesor. Ja znam, dok sam išao u moju gimnaziju, matematički smjer, što je značilo autoritet profesora. Danas nema nikog, sad dođe učenik, hoće mladiti profesor. Pa kakvi to sustav to? Nema autoritet, liječnici se prodali za pare. Nema autoritet, ne pravu, nema ništa autoritet. A prvo što su razorili, to je kultura. Danas caruje antikultura. Danas nemate kulturu. Svakako nekakva piskarala, nekakvi mazanji, koje nisu ni slike, ne znaš ni što je, to se prodaje, a glazbu da ne govori, to nije glazba. To je neartikulirani tonovi postavljeni, to nema glazbe. A što je najviše u tom kulturnom minjovu dala Evropa, dok je bila kršćanska. A danas se mijenja. A znate zašto se ona mijenja? Zašto, ajde, je li neko sad zamislio, dragi gledatelji, zašto na jednom tolika pomana za služenje vojnog roka? I sad imaš te članice Evropske... Da, donedavno se o tome, s gnušanjem se odbijalo. Ne, bio si proskribiran.
Čio si proglašen nazadnjak ako si ti rekao da hrvatski mladić ili bilo koji mladić bilo koje države u Europi treba prisegnuti svojoj domovini i ustati na vrijeme, složiti krevet, nekakvu vježbu imati. Pa nekada je čas za muškarca bilo muškarca. Ali danas nije. Danas hoće se stvoriti samo jedan. Jedan rod. Nema više ni muško ni žensko. Danas žena nije žena, a muškarac nije muškarac. To ti danas napravio ta okultna oligarhija, odnosno njihova ideologija militantnog liberalizma. To je militantni liberalizam kao ideologija je spoj, još pogoršan, tri totalitarne ideologije. Fašizma, nacizma i komunizma. I to je to. Što se sada hoće? Zašto na jednom vojni rok? Pa rat u Ukrajini je posrednički rat. Dakle, u ratu u Ukrajini, to je posrednički rat. Odnosno, Rusi to zovu specijalna operacija. Po njihovom izričaju, ratuje s jedne strane Rusija, s druge strane Združeni zapad, odnosno 50 država, na području koje se zove Ukrajina, do posljednje Ukrajinca. Tu se sučeljavaju strategije. Za sada, koliko se vidi, što sam ja prije 2 godine rekao da će biti, da će pobijeti Rusija, zato jer je Rusija, s obzirom na svoj geopolitički položaj, na svoj geostrateški položaj, svoju geopolitičku promjenu unutrašnje strukture ruskog društva, jer to više nije komunizam. Mi dalje mnogi percipiraju Rusiju dalje kao nekakav komunizam Sovjetskog saveza. Neku zaostalu tamo državu, komunističku zemlju, tamo, da? Da, to je potpuna pogreška. Nažalost, to je pogreška. Sad će opet po 600. puta reći rusofilčine. To je danas ono kao teoretičar urotak. Ja ponavljam uvijek, nisam ni rusofil, ni amerikofil, ni bilo čiji fil. Ono što jesam je to na entu ponteciju, to sam hrvatofil. Jer ovu zemlju i ovo pismo, ja želim, a može se u ovim geopolitičkim tektonskom poražajima posložiti uistinu na pravu stranu i postati ozbiljan geopolitički igrač Hrvatska, to ću na kraju emisije i objasniti. Dakle, ima izlaza. Dakle, što je sada, zašto ovaj vojni rok? Pa vrlo jednostavno. Ukrajinski rat pokazao da u ovome ratu, koje je nametna doktrine ratovanja, koje je nametna Rusija, a to je doktrina artičoke, lis po lis koji dugo traje, on traje, trajaće još. A oni komadaju? Komadaju. 5 metara, 5 metara dnevno. Ali zato, što gine ukrajinska mladost i svi ovi dragovoljci koji su oni dragovoljci navodni sa zapadni. Dakle, na području Ukrajine u svom dvorištu Rusija je slomila vojnu moć zapada koliko ovi god polupismeni, da ne kažem nepismeni analitičar koji se pojavljuju u hrvatskom medijskom prostoru, vidim da su zadnje vrijeme ušutili, a i trebaju šutiti još i više. Jer oni jedni nisu za ratu, dok hrvima ratova ne znaju ništa, o strategijama još manje. Ali stalno smo bombardirani tim analitičarima i tim njihovim analizama. Namjerno. To je propagandni rat. Tako je. To je ono svijeta propagandni rat. Mislim, nikako to, čuti to, drugu stranu. Ali što je, što je to najopasnije? Što su njih? Jer je to dio igre. To je dio igre informacijskog rata. Pretvori publiku u navijačku skupinu. Uh-huh. Pa jedni su Bad Blue Boys, a drugi su Torcida. I evo ga. Onda se nađe tamo negdje u Lici i onda se potaburaj. Evo, to ti je to. Tako i oni, navijački, postavljeni, jer to namjerno napravljeno. To je ono što se zove stado, odnosno pogled ležeće u ovci. I oni ne mogu vidjeti, oni se ne mogu izdignuti. Ako se čovjek izdigne i počneš oslikavati njihove planove, onda te nazove ovim dvije riječi teoretičar uroče. Inače, dragi gledatelji, teoretičar uroča te pojem pripada psiholingvinističkom reprogramiranju, a nastao je 1963. godine kada je ubijen američki predsjednik John Fitzgerald Kennedy. A John Fitzgerald Kennedy je ubijen zbog toga jer je do njegovog mandata tiskala se dolar na kojem je pisalo Fed, federalne rezerve. A federalne rezerve je privatna tiskaonica novca koje je državi koja se zove Sjedinjene Američke Države, taj otiskan jedan dolar prodaju za dolar i 10 centi i 10% zarađuju, uh-huh, ništa ne radeći, a onda te Sjedinjene Američke Države kao velika batina u rukama okultne oligarhije ide po svijetu i onda tambura tamo po onim zemljama bez obzira na veličinu one koje imaju recimo energente, naftu, plin i sve ostale resurse da bi oni to kontrolirali. Onda je John
Fitzgerald Kennedy uzeo iz ruku federalnih rezervi i tada za njegovog mandata tiska se dolar gdje piše United States of America. Dakle, Amerika tiska. I to je sad njezna valuta, do tada nije bila valuta. Nakon 63. do dana današnjega opet piše Fed. I tada da bi oni zamaglili dan, danas se ne zna ko je ubio, pa su izmislili ono tamo nekoga Osvalda, pa onda njega ubio nekakav rubi kriminalac i taka priča, niko ne zna ko je ubio. A iz ovoga što govorim, vrlo dobro, nije bitno ko pucao. Nego je bitno ko stoji iza njega. A iz ovoga se vidi tko je stajao. Tada da bi oni zamaglili. I koliko je tada propaganda? Tada od Johna Fitzgeralda Kennedy-a svi mediji stvaraju, svi su tada mladi političari htjeli biti slični Kennedy-u. Znači, on je oličenje, dobrode, svega, ostavak odlučnosti i tako dalje. Onda kad je to prošlo vremena, kada se sve to malo zaboravilo, zašto on uopće ubijen, onda je krenulo obrnuto. Onda je o Kennedy-u, pa onda sve, da je on bio kriminalac sa njima, pa onda ljubavnica Marilyn Monroe i da ne brajam sve ostalo drugo. Ali ima to je tipično onako okrenuti. E, to je inverzija koja je okultna oligarhija, njihova metoda inverzije, ili što mi u matematici se kaže n na minus 1. E, to je to. I tada oni, da bi to sve zamaskirali, ko je uistinu ubio Kennedy-a, onome ko to pokuša istraživati kaže da to nije baš tako priljepljena anketa, teoretičar zavjere. I dan danas ono funkcionira. Ako ti kažeš da pandemija je laboratorijski uzgojena, ona je laboratorijski bolest, da nije bila tih razmjera elemenata pandemije, jer ona tek se testirala tada, da, još onoga, da su mRNA cjepiva u biti otrov koji ti stavlja unutra i mijenjaš, tada si ti teoretičar urote zavjere na entu potenciju. I bako ubojica. Sve. Ubojica općenito. Sve. Dakle, oni, čim otkrivaš njihove planove u nekom području, oni su se dosjetili jadu, kaže on teoretičar urote, znači to je kod običnog čovjeka nekakav čudan čovjek, da ne kažem luđak. Ne treba mu vjerovati. Ne treba ti vjerovati, on priča gluposti, šta će on, vidiš da mediji to kažu, a mediji oni kompletno sve pretvorili u propagandu, odnosno pretvorili nas sve u navijače. Čim je neko navijač, da ne može objektivno ništa sagledati. A sve te navijače su postavili na glavnim medijima u Hrvatskoj. Nije to samo u Hrvatskoj. Onda tumače ratove u kojima nikada nisu vidjeli ni jedan oružani borbeni sustav. Nikada nisu bili u nekom vojsci. Još manje da su isplanirali neku operaciju i da su tu operaciju vodili bilo koje razine. Ne, ali su oni podobni da uvijek mantraju istu mantru kako Putin, kako Putina treba uvjeriti da gubi rat. To je glavna njihova propaganda bila. A što sada kad Putin nije... Putin je dobio novi mandat na 6 godina. E, i sad 87% kao to ne valja jer nema ostaloga, proglasili oni da ti izbori nisu, ne znam, legitimni, ovoga, ne znam šta su to. Pa ko ste vas, kaj ste vi dobili? Zapad nije naravno čestitao, ali prijatelji Kina i ostali jesu, da. Pa koji zapad? To su ovi 50 zemalja ti isti. A što je 50 zemalja u svijetu od gotovo 9 milijardi znači? Oni su manje od 1/5. Ili 1/5 je. Admirale, je li Putin sada najmoćniji čovjek? Ne bi ja to tako govorio, najmoćniji. Da li je, osim što je najmoćniji? Ako ćemo reći da Rusija sad trenutno ima najbolja oružja i najveću projekciju vojne moći, tada ću ja vama odgovoriti kao admiral, kao čovjek koji se bavi vojnim strategijama, vojnim doktrinama, reći da. Uh-huh. Jer je hiperzvučno, hipersonično oružje, to oružje koje je promijenilo i stvorilo novu paradigmu ratovanja. Zato je objavljen novu knjigu Suvremeno umijeće ratovanja ili vremena jata i rojeva. Dakle, to se odnosi na bespilotne letilice, te jata i rojevi. To je sasvim jedan novi. Ima 6 dimenzija rata. Ja sam uveo zapravo, 2., 3., 4., 5. i 6. dimenzija rata. A ja sam uveo još jednu dimenziju rata. U 7. ili ratu zamrčenja digao sam jedan stupanj više, a između gdje je on bio, to je 6. dimenzija rata, uveo sam rat
mreža. Dakle, dođe novo ratovanje da ljudi razumiju gdje će ići vojno umijeće. Dakle, vrlo jednostavno, sve će sustave biti manje ili sve ubojiti, sve će postrojbe biti manje, svi će brodovi biti manji, ali će projekcija moći im biti veća. Tako da će se moći ti mali broj proizvesti, moći se rasporediti na velikom prostoru, znači tvorit će mrežu. Evo. Ono što slijedi, to će biti mreža na kopnu, na moru, pod morem i u zraku, pa čak i u svemiru. Dakle, dolazi jedna posve novo vrijeme ratovanja, koja se država opredijeli. Zato sam ja 2018. godine, kad je bio ministar obrane general Krstičević, održao nekoliko predavanja u Ministarstvu obrane glavnom stožeru za sve generale, visoke dužnosnike, gdje se im upravo govorio o čedaći vrijeme i ko se prvi pristroji bez obzira na veličinu, jer ovoga će moći svi danas besplatne letelice, može svaka zemlja na svijetu proizvoditi, a mi smo u Domovinskom ratu pod mojim zapovjedanjem, kad ovi nisu ni znali što je besplatna letelica, tada operativno jedino su uporabili Sjedinjeničke države i Izrael, mi bili avangarda avangarde i zato je Oluja završena tako što je završena, jer smo vladali realnim vremenom. Poslije su sve to uništili. I general Krstičević, kad je došao, počeo dizati tu vojsku, onda dok ga nisu mirovali, dok ga nisu smijenili, to je sve zaustavilo. Tako, ali uvijek se nadamo da mogu doći neka nova vremena, da će nakon ovih izbora koji su ovako burni, u kojem, zaista gledajući, ja gledam predsjednika Milanovića, on je iz mog kraja, on je Sinjen, njegova rodna kuća i moja u mojim Čurlinima predglađa, on je u Glavicama, je u zračne linije negdje oko kilometar, otprilike tako. Pa ja znam mentalitaj sklop doli tih ljudi. Došlo vrijeme da se konji sedlaju. Ne, a to je, na što znači tome? To je konji sedlaju da ideš u bitku. Da, boj. Da, da. Dakle, isto da ja to kažem, jer sad je došlo vrijeme da je obučen odor. Znači, gotovo, ide se rat. E, tako je, malo se služi figurativno tome. Ima pretjerivanje onoga njegovoga, ali taj osebujan jezik, jer kod nas taj mentalni sklop u svinju, šta, ti ćeš meni reći to? Pa ja znam njemu koje mu je čača, ko mu je mater, ma ja ću njemu reći, pa nek sve onda, ali ja ću to reći. I to je to, i to je taj jedan hajdučki stil, a hajduci su se našim pojmovima ipak održali nas on, taj jedan otpor, ta jedna unutarnja snaga, to je ilirsko nasljeđe naše. Kad ideš u ljud boji, znaš, u Sinju, najedeš arambaša, napije se rujnoga vina i gdje su Turčini da idemo u boj. E, to je taj malo mentalni sklop koji je u njemu se, iako nije rođen u Sinju, ali se gene... Krv nije voda, jel? Ali geni se da. Ne mogu uništiti, oni se nasljeđuju. Mm-hmm. Jedan dobar dio tih gena. Imamo ovu situaciju. Nije ovo moja simpatija prema Milanoviću, ne, da me gledate ne bi... ničim se ja ne opredjeljujem. Ja se opredjeljujem samo što ću reći da moja Hrvatska, odnosno naša Hrvatska, bude na pravoj strani povijesti. A biti na pravoj strani povijesti... Crta. U svojoj knjizi napisao sam u ovom koronavirus tragovi zla, koronavirus, čovjek robotu nalik, koronavirus tragovi zla. Završavam knjigu, to ću poslije sa svojim knjigama to još podrobnije elaborirao. Stvorit će se nova 14. velika civilizacija koja će biti stepsko-adriatska civilizacija, tako se je nazvao. Ili u prijevodu nova kršćanska civilizacija. Objasnite, molim vas. Dakle, za 30 godina što će biti? Dakle, 2054. godine, što će biti? Što se dogodilo 1000 godina prije te godine? 1054. Dogodilo se raskol crkve. Tako je. E, sad će 1000 godina po milenarizmu ili 1000-ljeću što ima u Bibliji, to su uvijek prijelomne godine, doći će do ponovoga zbližavanja. Jer je kršćanstvo na izumiranju. Dakle, ujedinjenje. Namjerno, ne ujedinjenje, ujedinjenje je kriv naziv. Ne, kriv, ne oslikava dobro. Ne treba se šta ujedinjavati. Pa imamo mi ko nas je ujedinio, Krist. Pa je uopće irelevantno. Da li se križao sa 3 ili sa 5 prstiju. Ali što je bitno u kršćanstvu? Euharistija. Ko ima euharistiju? Imaju pravoslavni, imaju
katolici. Govori za ovo, neću sad govoriti o Etiopijskoj crkvi ili Koptima, neću govoriti o, pardon, o Egipatskoj crkvi ili Koptima ili Etiopijskoj crkvi ili našom najstarijom kršćanskom braćom, to su armenijska kršćanstva. Nego govorim o ovim herezama unutarnjim, to su sve reformističke crkve koji se sad imenuju. Oni nemaju Haristiju, prema tome nisu Kristu. Ako nije, to je sekta, to je oblik sekte. E sad, ne treba se ujediniti, raznolikost je bogatstvo. Jest da pravoslavno liturgija ili istočnjačka je bliže liturgiji prvih kršćana. To ne znači ništa. Budući da je liturgija katolička evoluirala, ali to je dovelo do kulturnog rasta i vrhunac Evrope, ono što sam govorio o emisiji. I sad je to uništeno praktično. Rusija se digla. Recimo u ovom trenutku u Moskvi i oko Moskve se gradi preko 1000 crkava. Što to znači? Znači da se, da se taj vertikala ruske duhovnosti uzdigla. I zato Rusija se digla. Kod nas u Hrvatskoj ima jedna, nismo mi krivi, niko nije kriv za to, nikoga se može kriviti. Ima potpuno kriva percepcija o pravoslavlju. Mi pravoslavlje percipiramo kroz srpsku pravoslavnu crkvu. A srpska pravoslavna crkva nije u svojoj pravoslavnoj vjeri. Ona ispovijeda svetoslavlje. Uh-huh. Sveti Sava ili Rasko Njemanić, koji su prije toga i njegov brat bili katolici. I onda su ovaj otišao u Grčku, promijenio pravoslavlje, ali on ne živi pravo pravoslavlje, da je promijenili su zbog toga su pravoslavlje autokefalne crkve, državotvorne crkve. I od samog svog početka srpsko pravoslavlje je svetoslavlje, dakle veliko srpstvo u prijevodu. Ne pravoslavlje kao vjera. Za razliku od Rusije. Kako bi oni mogli preživjeti sve te od Tatara, Mongola, ne znam da nabrajam sve koji su napadali Rusiju, pa smo preživjeli kao što smo mi Hrvati. Tu je sličnost između nas i Rusije. Što smo mi imali sve mogućih neprijatelja. Od Mlečana, Turaka, Germana, Franka, Mađara, Srba. Ali smo opstali. Zašto smo mi opstali na tako vidim naše pobjede? Pa zbog naše duhovnosti, kršćanstva, zbog ovoga pisma i tepa. Znači, je ono, uvjet bez kojeg se ne može. Tako je. Conditio sine qua non, što bi rekli stari Latini. Ima još jedna kriva predodžba. Kako Rusija drži do, odnosno ovako, da je, smo mi Hrvatska slična Ukrajini, a da je Rusija i Srbija ono isto. Obrnuto je. Posve obrnuto. Uzmite naš domovinski rat. S čim smo mi oružjem dobili rat? Evo, ja sam bio načelnik stožera i planer operacije, pa i Luja. S kojim oružjem? Što nam je taj zapad dao? Da nam je embargo. Točno. Da nemamo, a Srbi, kao engleski igrači, koji od Karla Marksa, Fridrika Englesa, neprekidno jurišaju na te Hrvate, jer je ta dvojica, okultista, rekla i ovo da treba, nakon što je Ban Josip Jelačić 1848. godine spasio crno-žutu monarhiju, dakle Austro-Ugarsku, jer oni su imali namjeru je tada razoriti, ali su onda razorili u Prvom svjetskom ratu. I on je spasio. I onda rekli da treba istrijebiti tu bljuvotnu od naroda, to je Hrvate. Evo, to je od tada. I oni su uzeli Srbiju po svoj patronat da pravi nered na ovome jugoistoku Evrope. I onda kad su ih Hrvati pobijedili u domovinskom ratu, onda je tad rat nastao, rat poslije rata. Htjeli su nas prekazati zločincima. Pa onda je suđenje, sjeđamo se generalu Gotovinu, koju, hvala Bogu, nije uspjelo. Znači ima neko koji ipak gleda na nas, to najgore. Blagonaklono je. Blagonaklono, tako je. To ima ta vremena. Prema tome, nije. Rusko oružje su dali naman dok je Zapad nam uskratio. A ovi svi sada, ili mnogi navijaju za te na Zapadu, koji su nas htjeli da nas Srbi pobijede. Od Ukrajine su oni stvorili. Nas i drugi svjetski rat veže za Ukrajinu. Uh-huh. Tamo su kod nas stvorili znamo što. A tamo su stvorili pet puta gore, da se tako izrazim, a to je nacistička. Stepan Bandera, koji će pobiti mnoge židove, koji će pobiti, a onda će i Poljake. A sad su oni zajedno. Zamisli to.
I ovaj, i oni su stvorili Ukrajinu kao bastion novoga, kao antirusiju da ide protiv Rusije, misliti da će Ukrajini slomiti Rusiju. Kada sam u svojom emisijom, ove dvije, evo sad se može reći da je rekao da je na strateškoj razini, nakon godinu dana, Rusija već pobjedila. Strategija je bitna, ne taktika dole. A to su, jesu li Zapad, misleći da će stvoriti tu Ukrajinu sa elementima nacizma, oživjeti, zaboravljajući jedno, da u Ujedinjenim narodima, u povelji Ujedinjenih naroda stoji zapisano da zemlje pobjednice u Drugom svjetskom ratu, a zna su koje, imaju pravo, ako se neka od tih zemalja koje su poražene, imaju pravo intervenirati bilo ako se pojavu natruhe na, fašizma, odnosno nacizma. Među njima je nabranjena i Hrvatska. U tome. Jer se pojavila Ukrajina, je li to njihovo oružje? Pa Rusija po tom paragrafu ima pravo intervenirati. I ima s tim više što je u tom istom ratu izgubila 25 milijuna ljudi. E. Sad će odmah reći, da, ali napali su suverenu Ukrajinu. To su mantre, šta je to danas suverena država? Ukrajina u nijekom elementu nije bila suverena. Jer oni to znaju, da je u tom Ukrajini napravljeno, ona Nuland sad je dala ostavku. 30 laboratorija, biolaboratorija, gdje se je proizvodilo između ostalo elementi za ovu pandemiju koronavirus, između ostalo, a da ne govori da je rađeno na biooružjima, dakle da genetski uništava određene skupine naroda. Samo jedno. Stvorili su, je tako, da je 30% i više Ukrajine je prodano. Ovaj, Vladimir Zelenski i ta njegova klika su prodali multinacionalnim kompanijama Zapada. Dakle, to nije više ukrajinsko, nije ukrajinskog naroda. Suverenost, oni se igraju sa te suverenosti, igraju se sa demokracijom. Jel vi znate, ovi gledatelji, da je sad u američki proces pokrenu da se ukine demokracija kao takva i da se zamijeni nečim drugim. Imamo, dakle, demokracija dolazi od grčke riječi demoskratei, vladavina naroda. Kroz povijest je bilo ciklusa i demokracija i vertikalni ustroj vlasti. Umni, ne može se reći da nisu bili umni, Platon prije svega, a onda Aristotel, su oni. A pogledajte, Platon je vidio da je ta demokracija takva vladavna u kojoj su devijacije i zlouporabe najveće. Pa pogledajte na što danas sliči Hrvatski sabor od demokracije. Na što to sliči? Pogledajte tu razinu ljudi, pogledajte tu razinu diskusija. Ona što Plenković i ovaj, kako se zove, Milanović, to je samo izvod iz toga stanja kaljuže koja je tema. Jer su tamo najnesposobniji. Tamo se ne biraju najbolji ljudi u svakim područjima da bi zastupali nacionalne interese. To je ta demokracija. Kad ste rekli ukidanje demokracije, da, malo to obrazložite. Ne ja, to oni hoće da ukinuti. Znam. Tu je ovakvu kakva je, nikakva. I naravno doći apsolutna vlast. Ono što se prepoznaje ljudi kao svjetska nadvlada. Ali to mora prvo najvećoj, najmoćnijoj zemlji svijeta, sada više nije. Nije ni vojno, nije ni gospodarski, tu su Kina i Rusija, bar zajedno su, koliko znam, za sada su zajedno. I oni trebaju tamo ukinuti da bi to mogli nametnuti cijelom svijetu. Inače će ova priča, znate gdje će završiti? U Africi. Posljedna bitka će biti u Africi. U čemu su moć uzimali i stvorili sebi i onda se proglašavali najboljim i tako dalje? Kolonijalne sile. Ko su bile kolonijalne sile? Francuska. Engleska, Francuska, Španjolska, Portugal, Nizozemska. Njemačka nikad nije mogla siti jer je bila, imala je tu neku, negdje neke male kolonije. I suvremena kolonijalna zemlja je Sjedinjene Američke Države. Samo na drugi način. Kako je tamo na tlu Afrike nastalo kolonializam, sad je u ovome trenutku događa se dekolonizacija. Što su se oni dosjetili kad su oni tamo 60. godina kao dali samostalnost afričkim zemljama? Zato jer dok si ti kolonijalna sila, tada ti ipak imaš odgovor prema tome koja je tvoja kolonija. Ako ja kažem, vi ste sada slobodni, a ja zadržavam isti sustav, čak i gori eksploatacije toga, a to sve od sredine 20. stoljeća do dan današnjega jeste tako,
I kad su ovaj afrički narodi došli sebi, kao, e, pa sad neste vi tako više, moja Francusko, ajte vi vani. Uh-huh. E, ali tamo je uran. A glavna energenti francuske su nuklearne elektrane. Jedino ovi nerazumni poslušni Njemci, oni sve ukinuli svoje. To je nešto katastrofa. Kako može imati industriju, vidite, vođe, a nemaš energente. A gradili su energente na jeftini ruskih. Onda oni sami presesu to, ovaj, te energente i onda pet puta plaćaju američke ukapljeni plin pet puta skuplje. Pa koja je to logika? Samo jedna mala digresija. Što mislite, gdje se izgubila ta ona poznata njemačka odlučnost, čvrstina? Vrlo jednostavno. Vratimo se ono što sam pričao, što je Njemačka okupirana zemlja. Uh-huh. Zamislite okupaciju koja traje od 45. godine. To vam dovoljno govori. Koliko to narašta, naraslo da su potpuno izokrenuti isprani mozgovi. Mnogima su isprani mozgovi. Hajde, vratimo se mi nama. Uzmite Hrvatsku neposredno nakon Oluje. Pa čak do života Tuđmana. Kakva ondašnja Hrvatska, ondašnja ljudski mentalni sklop, ima ikakve veze sa ovim današnjim? Nikakve ne. A vidiš koliko je to mali period od nekih 30 godina, je li tako, otprilike, 30 godina. Brzo proći. E, a kako je to sad kod Njemačke koja to traje 70, 80 godina? I to ti je to. Da li će se u to veliko nacije, kao što Njemačka, doći probuditi? Ja vjerujem. Ako nigdje drugo, onda u onome što se nekada zvala Pruska. Vidiš, Pruska. Dakle, radi se o istoj skupini naroda, ali oni nisu ili potomci Lira kao mi. E, tako odmah znamo da raščistimo stvari. Ovaj, probuditi. Pa evo, na neki način, zašto oni napadaju ova alternativa za Njemačku? Gdje je ona nastala? U istočnoj Njemačkoj, prvo gdje je to Pruska. Znači, što hoće reći? Hoće reći da taj duh njemački još postoji, ali on toliko ubijen, toliko sabit, da će mu trebati uistinu jedan veliki okidač da se on probudi. Putin je za sada, kada je ponovno dobio izbore, očekivano rekao i da je bal vampira gotov. Misleći da? Tu... Vrlo jednostavno, na okultu oligarhiju Zapada, bal vampira je gotov. Da, oni jesu vampiri, sotonisti, oni su sotonisti. Sad se novom knjigu Vrući mir 3 ili Vremena Mergedona otpisao. Opisao sa Bohemijom grote u Kaliforniji tamo. To je sakupljalište, bolje da ne pričaju, nek čitaju ljudi knjigu. Koje je to, šta se tu odnosi? Recimo, ova ispostava u Davosu, gdje ova nesreća od Klausa Schwaba. I Hararija ovoga, njegovoga, koji tamo kaže da ljude ne trebaju uopće, oni su beskorisne izjelice i tako dalje, treba ih pobiti. Oni su jedna razina meduza i još je nečega tamo usporedio. I to su taj ti, to je taj bal vampira o kojem on govori. Ovako, ako Trump pobjedi, a jedino da mu se ne dogodi ono što se dogodilo Kennedyju, tako je. Da mu se to ne dogodi, pokušali se to baš na ideji. Očigledno neko čuva pravi Trumpa da mu se ne dogodi ono što je Kennedyju. A to sigurno nisu američke obavještajne službe. Evo, tu ću stati, neću dalje govoriti. I moguće se taj svijet ići u jednom smirenijom, jednom ispravnijom putu. Ako Trump pobjedi. Tako je, tako je. I neće biti velikog rata. Neće biti nuklearni rat, to a priori. Nuklearni rat neće okultna oligarhija, jer zna da tada bi bili zbrisani. Znaju oni dobro što znači da je Putin prošle godine istestirana mrtva ruka. Jer sad, šta je to mrtva ruka? Vrlo zanimljiv pojam, je li tako, samo po sebi. E, budući da američka doktrina podrazumijeva preventivni nuklearni udar. Znači, ako prosudi da treba napasti, recimo, Rusiju i Kinu, onda taj odmah oni napadaju nuklearno oružje, ne postoji nikakva pitanja. U tom preventivnom udaru prvi dio je uništavanje nuklearnih potencijala tog potencijalnog protivnika. Drugim riječima, ako bi to primijenili na Rusiju, koja ima 11 vremenskih zona, a to znači da u tom preventivnom udaru dobar dio tih raketa sa nuklearnim bojevim glavama treba uništiti nuklearni potencijal Rusije. Bilo da je, i to trijadi, a trijada je nuklearno oružje na kopnu, u zraku i na moru. To je trijada nuklearnog, strateškog, interkontinentalne rakete. Ne, ima i taktično nuklearno oružje. E sada, ako bi to... Kako je procedura za lansiranje raketa interkontinentalne sa nuklearnim bojevim glavama posebna,
Ne može to tek tako. To su oni silni ključevi, mogli ste nešto vidjeti u filmovima. Drugim riječima, ako bi uništili Rusiju, ruski potencijal nuklearni u prvom preventivnom udaru, tada bi Rusiju lišili bilo kakvog uzvratnog odgovora. E, a to za uzvratni, nakon što je uzvratni preventivni udar, da bi uzveo se uzvratni nuklearni udar i onda kada je uništena nuklearno oružje, rješava mrtva ruka. Naime, da sve unište, i Putina, i Rusiju, i silose, i zrakoplovstvo sa ovim, i podmornice, što je malo teže, uvijek se je raspoređeno nuklearno oružje na tolikim točkama da to zapovjedanje koji treba dati da se pritisne start nuklearnog oružja čini mrtva ruka. Dakle, to je program. Kada i ovih ne bude... Strategija. Tako je strategija. A poglavito ono što Zapad zove oružje sudnjega dana, a to je Poseidon. A Poseidon je, nazovimo ga uvjetno, torpedo, koje ima bojevu nuklearnu glavu najveće moguće veličine i koje leže na dno, recimo dovoljna su dva Poseidona, jedan na Atlantskoj obale Amerike, a drugi na Pacifičkoj obale Amerike, Tihog oceana. I ta mrtva ruka izda zapovjed i eksplodiraju sve četiri, stvara se tsunami visine od 200-300 metara, čak neke predmijevaju, ne zna se, jer eksperimentalno nije urađen, čak mogući do 500 metara. Dakle, a svi gradovi, glavni i sve, u Americi gdje se nalazi? Na jednom i drugom obali. Na obali, da. To je ono što imate u američkim ovim filmama, katastrofe, ako vidite ona popka ide kroz New York. To sam upravo htjela reći, dobar filmski scenarij, ali zapravo... Ali to je istina, to je činjenica. I prošle godine kada su oni rensirali te rakete sa podmornice za ranje stanja Bulavu, kada su lansirali Jars sa pokretnika, kada su lansirali ove rakete sa strateških bombardera i kada je Crna ruka to odradila, onda je poslana poruka Zapadu i onda Zapad ovo neprekidno plaše svi nas, pa i u Hrvatskoj, kako će Putin uporabiti nuklearno oružje. Putin neće uporabiti oružje jer nema zašto. Ako neko i hoće uporabiti oružje, a i to mislim da neće, jer bi onda bila više čovječanstvo ovako ne bi postalo, šta bi bilo planeta Zemlja, to ni sam Bog ne zna. Neće biti, a ako hoće uporabiti, to ga samo može okultna oligarhija Zapada, jer je svjesna da ona gubi ovaj rat. Dakle, pretpostavljam da postoji kod Putina strategija ne samo što u sljedećih 6, već 66 godina, hoće li širiti svoju moć, hoće li širiti utjecaj Rusije, ne samo na kopnu, nego na sve moguće načine. Ovako. Trebamo li se bojati? Da, ovako. Dakle, prvo ćemo se, da bi ja to odgovorio, prvo ćemo se vratiti ovome priči o ovome služenju vojnog roka. Aha. Evo, prvo to. To je na neki način povezano odgovor. Sve je povezano s strategijom. Ono što fali u Hrvatskoj, u medijima, da ovako razini povežeš na najviše prostornu veličini, vremenski raspodijeljeno stvari koje u biti čine jednu cjelinu. To je taj vanjski strategijski krug, a to ne mogu jer nas držu zarobljene unutar strategijskog kruga. Onda što sam rekao, vamo što ste vi rekli, mene onaj što je treći... I to se izgubimo, gotovo. Cirkus, to je cirkus. Ko babe cirkus, na placu, da. Tako je, točno. Dakle, vojni rok, budući da je ukrajinski rat pokazao da Rusi imaju sposobnost preživljavanja, imaju sposobnost uništavanja ljudi. Danas u tehničkom i tehnološkom dobu proizvesti ovo ili ono oružje, apsolutno nije teško. Ono što nedostaje, to su ljudi. Zapad nema vojnika. Znate vi koja je u ljudskom potencijalu trenutno najjača država na svijetu, u ljudskom potencijalu? Sjeverna Koreja. Jer ima toliko milijune ljudi pod vojnika spremno. Kina koja je, aj sad druga po modoljudnosti, Indija, oni mogu to doseći, samo činjen se da su svaka ima preko 1.400.000.000 ljudi. A Zapad nema. Zapad je uništio i nemaš vukaraca više. A što su napravili? Ispod toga su napravili te silnu propagandu da se ukine služenje vojnog roka.
Zašto su oni to radili? Radili su zbog toga jer je vojska kralježnica svake države. Svake države vojska kralježnica. Onda se ostale nagrađuje jer ima ko braniti ili treba obraniti interese od nekoga drugoga. Zato da bi oni uništili suverene države. Međutim, kada je, sad su uništili ljude i vojni potencijal. I govorimo o ljudima kao vojnom potencijalu. A Rusija je sad pokazala da se vojnika ne može riješiti. Može se riješiti ne u ovim višim četvrti, peti rat što su Amerikanci tako napadali. Napali da onu sirotinju. Oni nikad nisu ratovali sa nekom ozbiljnom vojnom silom. Pa i sad ne ratuju izravno sa vojnom silom. A sad zamislite da idu izravno. Ako u posredničkom ratu oni gube od Rusa. A zamislite da ide u izravni sukob. Tako oni neće ići u izravni sukob. To je odgovor da kogod kore niće Putin uporaviti oružje, niće zapad nuklearno oružje, niće ovaj. I onda oni sada žele, kad već nismo, ovo je plan, kad već nismo Rusiju mogli pobijeti sa ukrajinskim posredničkim ratom, a nisu, nego je Rusija dobila, sad ćemo mi cijelu Europu sada pripremiti u posrednički rat protiv Rusije. I zato vam je služenje na jednom vojnog roka. Dakle, da mladost Hrvatska, mladost Poljske, govorim katoličke zemlje, mladost Slovačke i tako dalje, pa ne nabrajam mladost Francuske, Njemačke i tako dalje, ide u rat protiv Rusije. Znači, to je plan? To je plan. Ja govorim sad o planu. Dobro ga slušajte, moji gledaju što govorim. To je plan. Zato je taj vojni rok. Ne vojni rok, nismo ga trebali ukidati. Ja sam razradio u svojoj strategiji koja se zove Hrvatska strategija za 21. stoljeće Hrvatsko njihalo. Da vojni rok mora biti 3 mjeseca. Sad kaže, zašto 3 mjeseca, zašto nije ovo? Ali ta 3 mjeseca nisu kao što su ona bile. Morate uvijek gledati gospodarsku sastavnicu, koliko što ima, šta se želi postići. Jer su nove doktrine, novo je sve, nije ono isti rat koji su prije bili. Pa kao i naš domovinski rat. Danas su sasvim drugčiji ratovi. 3 mjeseca nema vojarni. Kakve vojarni? Kamp. Šator. 4 kampa ljeti. 3 na moru, dole pred morem, od juga do Istrije. I 1 na kopnu. I 3 mjeseca nema mobitela. Nema izlaska. Nema posjeti kući. Nema ništa. Prvo se prisegne svojom domovini, Hrvatskoj, muškarci obvezato, djevojke dragovoljno. Sa svojim kampom, ako i bude toliko. Jel? I ujutra zastava, pozdrav domovini, idemo. Vježbanje, oni što su osnovne vojničke radnje. A onima koji bi slučajno se, a takvih nažalost propaganda radi, priziv savjesti, možeš misliti te savjesti, kakav je to savjest koji neće služiti svojoj domovini, svojom narodu? Pa kome će ti nesreće jedno služiti? Ta izmišljena, to isto globalistička, kako razoriti intet jedne države, jednog naroda. Priziv savjesti, u odnosu na što? Dobro, nećeš držati pušku. Odlično. Ne. Dalekozor, gore na brdo, gledaj sve što ima oko sebe. I javljaj. Kad vidiš dim, uvedma javiš, ako ne javiš, evo noće, zna se što te slijedi, kakva kazna. Pritvora. Javiti požar, početak požara. Drugu skupinu ti lijepo naprtniš i one alati za protipožare, ideš gasiti požar, evo ga. Riješi sve. E, a one koji vježbaju normalno, oni steknu prve osnovne radnje. Zapovjednike te, koji sa njima rade, ima zadaća je pratiti koji ima predispozicije biti vojnik. Inače, Bog stvoritelj tako napravio da od 100 ljudi, samo je 16% spremno ići u napad. To je genetski uvjetovano. I svakako razmišlja kako stvoriti djelotvornu oružane sile. To ne znači da su oni 84% kukavice, ne. Kukavice ima na drugom kraju, to je Gaussova krivulja, isto negdje ima tu 10, recimo 15%, ali oni sve na sredini, od tih vježbama ovim može stvoriti odlične ratnike. Uz one koji vode. Tako je. I oni koji vode to znaju. I onda vide koji ima predispozicije da može u daljnim obucima biti pravi profesionalni vojnik. Njemu ponudiš. A oni je druge stavljaš u pričuvu, ta veliku većinu, stavljaš u pričuvu i svako određenog vremena pozivaš da ide dalje se usavršiti u nekim borbenim radima koje je potrebno za doktrinu ratovanja. E, to je ono što je zamislio. Dakle, vojni rok kao priprema za budući rat u Europi. Kao plan. Da. Ali protiv Rusije.
Da, naravno. Protiv Rusije. To je ovaj plan sada. Naravno. E, misleći da će sada nastavkom, to je sad strategija, to onih vaših, ne znam otkud vam, ali svaka vam čast kad ste rekli ti 66 godina, to je 3 puta 22, ako se ne varam. Ma nešto čitam, da. Nešto čitam, dobro, svaka čast, što bi rekli u Bosni, aferi. Dakle, sad su jedan dio rata, ovaj završio. Rusija se strošila. Rusija je ratovala u Ukrajini, vjerovali ili ne, sa negdje oko 10% svojih kapaciteta. Pa oni su morali ostati drugi kapaciteta sa sukom za zapadom, a kojima pade na pamet. Zamislite vi da su oni... A na kojeg su spremni, jel? Da, apsolutno. Zamislite da su oni upotrijebili 50% kapaciteta. Tada bi otvorilo vrata zapadu da može Rusiju napasti. Nije to tako kako ovi zamišljaju, koji strategijama nemaju pojma. E sada, kad su oni, da ovdje se istrošila Rusija, sad oni idu drugi veći posrednički rat, a to je cijela Europa protiv Rusije, misleći da će i to slomiti Rusiju. Unaprijed im govorim da neće. Ali će slomiti nas? A ne, mi ćemo sudjelovati u ratu protiv Rusije. Europu, pa da, mi smo već bili pokus njihovi, ukrajinski, kad je pala ona bespilotna letelica na Jarun, to je posebna priča, mogu vam i o tome reći. E, i sada, dakle, oni hoće kuniti Europu, ko onda ratuje opet? Ko ratuje, kada iščitate na ovom duhovnom razini, ko ratuje u Ukrajini? Dobro, kršćani. Kršćani protiv kršćana. Najviše pravoslavni protiv pravoslavni, je li tako? A evo ovdje, ko će sad ovdje ratovati? Katolici protiv pravoslavni. U kojem ćemo mi, do ovoga Baltik 1, zato sam rekao, mi i Poljaci biti u glavni. Mi ćemo biti prvi, ona, bojišnice. Prema tome što znam. A ko, budući da će taj mladost izginuti, kršćanske Europe, uključujući od Poljske do Hrvatske, pa sve do Atlantika. Ko zamjenjuje taj stanovništvo? Ko sada oni dovode? Koga su doveli? Islamski svijet. Jel vam sad jasna strategija? Doveli su islamsku mladost. Uništili kršćanstvo. Promijenili kršćanski i katolički Europe. I misleći da će u trećoj dimenziji ove koje će indoktrinirati, a u Rusiji ima na jugu muslimana, i da će ti muslimani u samoj Rusiji i ovi evropski muslimani, jer tako će biti, gdje će katolika nestati praktično, gurnuti prema Rusiji i tako će tako slomiti Rusiju. E sad, odmah bi ovdje rekao, evo ga, teoretičar urote na kvadrate. Da. Nisam nikakav teoretičar urote. Samo iznosim plan koji je njihov. Kako ih se može spriječiti? Viknuti do glasa. Evo, između ostalog, može se spriječiti da umni ljudi, a Bogu hvala, Hrvatska ima. Jel vi znate da u prijeseku Hrvatska ima najviše, kao ima odličnih sportaša. Mi nemamo nigdje ni snijega, ni staze, pa onda u vrhu skijanja. Ne? Ili da ne kaže naše nogometaše ili neke druge naše sportaše. A to su geni ilirski. To su ilirski geni. A u znanstvenika ima u prosjeku najviše među zemljama sa najviše u svijetu. Okupite to. Danas u internetsko doba ne moramo raditi u Hrvatskoj. Može raditi bilo gdje na svijetu. Ta država mora znati svakog znanstvenika. Svaka ta država mora znati svi ko hoće njezni biti državljana. Ne spriječavati da Hrvati koji su podrijetili iz Hrvatske, recimo latinoameriški državni, da se spriječuje da postanu državljani države Hrvatske. Ili oni koji žele ulagati u državu Hrvatsku pa ih novčano opljačkaju i protjeraju sve ostalo. Znači, to ovisi o politike. A ovakve, kao što mi imamo sada, to ne vodi ničemu. Da će u ovim vremenima tektonski poremećaj, ja sam siguran da će se pojaviti neka hrvatska politička snaga koja se recimo može zvati demokršćani, ne u smislu demokršćanstva kako je bilo. Najgora stvar kada HDZ sebe prikazuje kao demokršćansku stranku, oni pripada, nemaju nikakve veze sa Tuđmanom i HDZ-om. Jer je on sam rekao da je to sredstvo za koje mu želi stvoriti Hrvatsku državu. Da se stvoriti istinska na ovom, da bi Europa ostala sa tim i Hrvatska, mora se vratiti duhovnost Europe, a naša je duhovnost kršćanska. I da bi to konačno mogao biti onaj preporod hrvatski prema ovim strateškim događajima koji nam slijede i da budemo pripadnici te stepsko-adrijatske civilizacije nove, dakle ruskog pravoslavlja i hrvatskog katoličanstva, i koja će oživjeti Europu kao takvu, i kojem se mi jedino, već jednom moramo jasno i glasno reći što su hrvatske zemlje.
To je naša strategija. Mi se čudimo što Srbi pričaju ovu svoju priču. Pa, da, srpski svet svoju svoj priču. Imaju, da. Mi se čudimo što Italijani pričaju svoju priču ili njezina predsjednica vlade. Mi se čudimo što Mađari pričaju svoju priču. Ako mi budemo ovo, pristali da mi idemo krvariti katolici protiv pravoslavnih, onda, vjerujte, moji dragi gledatelji ove emisije, neće biti ni Hrvata, ni Hrvatske. Jer ako budemo na krivoj, onda se mi nemoj čuditi da Srbi ostvare veliku Srbiju koju nisu mogli 90. godina. Nemoj smo čuditi da Mađari ostvare ono što je bila nekada riječka krpica, da je rijeka njihova. Ali, ako budemo na pravo, a možemo biti na pravoj strani povijesti, Bogu hvala, još ima vremena, onda su naše hrvatske zemlje do Alpa i tamo sve dokle svojom vojskom došao Ban Josip Jelačić. Onda je hrvatska zemlja Bosna i Hercegovina, hrvatska djedovina i hrvatsko kraljevstvo. Onda je hrvatska zemlja ono što se nekada zvala Crvena Hrvatska ili Crna Gora danas, pa čak i Raška koja je bila Hrvatska. Ali treba govoriti. Treba vidjeti. Zašto se mi uvijek povlačimo od nečega? Od čega? Mi, dva najstarija evropska naroda, sa svojim pismom, sa svojom kulturom, sa svojim genima ilirskim, sa svojom pobjedom u Domovinskom ratu, imali smo mi i svoji zabluda. Ali, admirale, gubimo identitet, gubimo ljude kao Hrvatska. Da. Kako onda to... Opet, zaista je smiješno. Kaže demografska politika. Ma mišljam u njegovo šta je to demokratska politika, onda kažu, onda licitiraju hoće li to biti 500 eura ili 2000 eura da bi ta demokratska politika... Pa demokratska politika nije pitanje financija. Demokratska politika je pitanje duhovnosti, pitanje vjere. Ono s čim smo počeli. Tako je. Amo, vratimo se, svi smo mi koji smo stariji, u naša vremena. Jesmo li, ja sam živio u velikoj obitelji, dakle ono još dok bile tako, djed Pavao i sad stric i otac moj i djeca, nas koliko je bilo, dok djed nije umro. Kaže, siromaštvo, pa je li tada djece bilo? Na svakom koraku nisu mogao proći da se nije bilo igre. Znači nije pitanje, ali zašto bi demografija izlazi iz duhovnosti? Naime, o čemu je riječ? Život opstaje samo iz jednog razloga, gdje se rađa. Tamo gdje se rađa, gdje se razvija kultura smrti, a okultna oligarhija razvila u zapadnoj civilizaciji kulturu smrti, tada vi možete dati novaca koliko hoćeš, jer šta je novac? Bezvredni papir koji oni tiskaju. Ni dolar, ni euro, nemaju nikakvo pokriće. To je papir koji oni tiskaju koliko hoće. A onda uzmaju ono što je vrijedno, nekretnine, zemlju, more, šume, identitet. A ono što je najvažnije, identitet, ovo će uzeti da te stvori u bezličnu masu. O, mi nismo. Kako ste ono rekli, ovca? Pogled ležeće ovce. Svi smo mi tu. I onda smo taj unutarnji strategijski krug. Jedno sam misli rekao, mogu sada ponoviti. Dakle, ima jedna malo gruba, a svi se bave taktikama. Kakva je taktika? Taktika može biti ovako ili onako. Ako neće jedna postrova ići, iće druga. Ako nije taj pravac, iće drugi. Ali je bitna ideja šta ti treba, kud ti treba stići, kako ostvariti. Taktika, dakle, to je polje gdje sve svinje ruju. I danas, stvarno, kad pogledate u ovim medijama, sve svinje ruju, svi su u pravu, sve nešto ima, sve nekoga nekoga proziva, sve po nekome pljuju, svaki dan. Imate jedno zastrašujuće ovo što su ove izmišljene klimatske promjene. To je nešto prestrašno, to je nova religija postala. Kakve klimatske promjene? Pa uvijek povijest ko će može proučiti do milijarde godina unazad, dok nije nastao, ali recimo od onoga kada je nastao život na Zemlji ili kad se pojavio Homo sapiens, je bilo klimatskih promjena, bilo i toplih i hladnih krajeva i zima. I inače, to je lijepo akademik, vodeći fizičar Bar rekao da dolazi hladno. Dobro, ako je vodeći fizičar, akademik zna o čemu je, jer se sada dolazi ti periodi koji 200 i ne znam, pa onda dođe 1000 još nešto godina, kada je planeta Zemlja najudaljenija u jednome trenutku od ovoga, od Sunca. Da, ne može. Neće doći ledeno doba, ono što imaju oni silni crtića koji su čak i odlično napravljeni, nego će doći jedno blaži ledeno doba. A uvijek je bilo toga. To je nas
Crveni alarm, svaki dan crveni alarm. Kaže, crveni alarm, pada zimi snijeg. Ma mišljamo, njegovo kad će pada snijeg nego ovoga. Nego zimi, da. Čak snijeg je padao i ljeti, u 5. kolovoza, ima Gospa snježna. Tako, toliko znaju. Kaže, ljeti vruće, pa kad će biti vruće nego ljeti, mišljamo njegovo. I sve tako, zašto? Jer je jedno glavno njihovi oružja, što se zove proizvodnja, strah. A kad čovjek živi neprekidno strahu, programiranu strahu, tada se njemu uništava njegova duhovna sastavnica. Ovdje je ta zvijezda, hipofiza ili epifiza, kako god hoćemo. Ona je ta veza gore. Zato vam i polaganje ruku. Zato vam svećenici jedino mogu polagati ruke. Oni to žele prekinuti. Oni provode ono što je prije 110 godina rekao Rudolf Steiner. Da će se pojaviti vrijeme kada će cjepivom uništiti duhovnost čovjeka. Jer se danas uništava duhovnost čovjeka? Je. U šta ga se pretvara? U hodajući materiju. Hodajuću materiju bez osjećaja, bez ičega. Danas mi više nemamo osjećaja. Oni hoće naše osjećaje ukinuti. Imate još jedno dobro, to je namjerno napravljeno, umjetna inteligencija. Nikakve tu inteligencije nema. Ako je inteligencija znači um ili umovanje. Zato je u engleskom jeziku obavještena služba intelligence, dakle umovanje. Dakle, da rade pametni ljudi koji razmišljaju, ne može tamo svašta neko raditi. Ako se to umjetne, tamo nema nikakve umjetne inteligencije. Znate šta je vanje to? To vam je jedan algoritam, ništa više. Algoritam koji proizvodi druge algoritme. A tamo nema nikakve empatije, nema nikakvih osjećaja, I postaje gospodar. I postaje gospodar, tako je. Vidite kud taj svijet vide, to je taj transhumanizam koji ove nesreće u Davosu svake godine nam propovijedaju. A onda mi to slušamo. Ajmo se još malo vratiti, admirale, možda sam propustila dobro čuti. Hoće li, najavili ste da se sprema, odnosno da je u planovima rat Europe protiv Rusije. Da. A hoće li biti nekakvih novih zamaha Rusije prema nekim drugim sebi susjednim zemljama? Ovako, Rusiji je nepotrebno. To je isto što plaše rat. Ajde, gledamo činjenice. Ne kaže ja da neće, niko ne može biti. Ja sad govorim sa stajališta onoga moga znanja, poznavanja geostrategije, geopolitike, vojne strategije, vojnog umijeća, vojne doktrine. Dakle, to ja gledam tako. Dobar dio dakle, toga ste ajde, do sad pogodili. U rat. Niko ne ide tek tako jer mu se ide u rat. Znate ko najmanje želi ratove? Su generali. Ne, dobro, ja sam admiral, ja još manje želim rat. Imamo bijelu odoru. Malo šale, ali ozbiljno govorim. Zašto bi Rusija? Dakle, u rat se ide ako ti treba resursi, dakle, što bi Hrvati rekli, izvori, nafta, plin, ovoga, metali, rijetki, danas su najvažnije za nove tehnologije, rijetki metali, uran, glavni problem, energija, kad imaš energije, možeš raditi, možeš osmišljavati, možeš, što ne samo osmišljavati, nego možeš to proizvesti, jer imaš energiju. Je li to Rusiji treba? Ne treba. Ima sve. Jedina koja ima sve što je na metala, energije, na svijetu. Dakle, totalno samodostatna. Samodostatna, tako je. Druga samodostatnost je Rusija. Ja sam bio u Sovjetskom savezu kad se išao po razarač Split. To je 1980. godine. 79. na 80. I znam kako je tamo bilo. Rusija je bila, odnosno Sovjetski savez, ondašnji je bila najveći uvoznik žitarice, pšenice na svijetu. Odakle je najviše uvozila? Kanada i Sjedinjene Države. Sada je Rusija najveći proizvođač pšenice na svijetu. Ona je sad podijela sa ovim medijima. Ide afričkim zemljama, jer ovo ukrajinsko žito, znate vi koliko je tim gladnim Afrikancima došlo od tog ukrajinskog žita? Samo 5%. 95% pokuplju su ovi. Ovdje pa onda nastala svađa između Poljske i Ukrajine. Mislim, to ti govori šta se sve događa u svijetu. To govori šta se događa u svijetu. Dakle, nemamo dovoljno informacija. Zato su informacije uskraćene. Zato su isprani mozgovi prihvaćaju ono što je. Oni to drže pod apsolutno. Ne smije se pojaviti ništa. Ovo su rijetke emisije da ja mogu ovako otvoreno govoriti. Odnosno što me vi na pravi način pita. Možete me pitati što hoće. Ja znam, ja govorio opće što mene pak svašta zanima. Naravno, pitajte što hoće. Ja znam što treba odgovoriti. Jer mi je to posao, odnosno posao u smislu da znam o čemu govorim predmet, što je moj predmet interesa. Dakle, ne trebaju žitelice.
energija. Imaš energiju. Dakle, imaš zemlju, imaš energiju, imaš metale, imaš hranu. Što će Rusi? Ajde, kaže, napašće Estoniju, Latviju, Litvu. Estonija, Latvija, Litva je bila u okviru Sovjetskog saveza? Je. Jest. Što je, ajde, koja bi to interes bio Rusije? Da oni kažu da oni sad napaju te tri baltičke zemlje koje nisu čak, ne znam, kao jedan malo šire okružje jednog grada u Rusiji. Šta će to njima? Koje oni imaju energiju? Koje oni imaju metale? Koje oni, šta će i ljudi? Šta će to od njima? Tako, to je plašenje. To je sustavno plašenje, ona proizvodnja straha o kojem govori, da bi se mobilizirala mladost zapadne Evrope kao velike ugroze, da ga je gurili u rat protiv Rusije. O fama o Rusiji kako će napasti Evropu, ona će rasti. Istodobno sa tom famom neprekidno raste, neprekidno se svaki dan ponavlja od 24 sata kako će Rusija napasti nuklearno oružje. Ja sam govorio da neće, kao što neće ni ovaj zapad napasti Rusiju. Dakle, pranje Rusije. Mozga na najjače. Tako je. Ona se sad ide, on ide na najveću potencijometar, ide na najvišu razinu. To će sada biti toga s ostalog. Zašto? Šta će to Rusiji? Pa ona i ovako ne zna šta će, mislim, ono što prijeti Rusiji sutra, to je infiltracija Kineza u sibirska prostranstva. To je ono što sutra Rusiji prijeti. Rusija i Kina su si sad, rekli bismo, dobri su si. Te dvije zemlje. Dakle, Kina i Rusija su na nekako isto, na kraju krajeva BRICS je tu velik dio toga čine. Postoji li mogućnost da te dvije zemlje, sad ću ja opet reći zarate, ali da se nađu na suprotnim stranama? Sad ovako, trebali pročitati moju knjigu, ovu Čovjek robotu nalik, završni dio, ili imaju jedno od ovih Vrući mir, isto ima u završnici. To ima sad ono što se bavi htjelo, to se bavi htjelo. Dakle, možemo i to tako gledati. Ono što je, ima još narodna jedna izreka, i dva loša ubiše mi loša. Tako. I sad primjenjujući ovu drugu, da dva loša, recimo da su Rusija i Kina sami po sebi loši od Sjedinjenih Američkih Država, jesu bili, ali više nisu. Rekao sam, Rusija u vojnom, a Kina u gospodarskom. A Kina u gospodarskom brzo raste i vojno. Naravno da je sada, a cilj je Zapada, odnosno američko-engleske, dakle anglikanske, anglosaksonske okultne oligarhije, sukob Rusije i Kine. Oni su mislili da će preko Ukrajine slomiti Rusiju, kad slome Rusiju, onda idu na Kinu. To je plan njihovi. Naravno, i ovi tamo sjede nekakvi ljudi koji razmišljaju, pa kada, slušajte, gospodine predsjedniče Putin, odnosno gospodine predsjedniče Xi, evo ovi u Washingtonu i Londonu, hoće to. A ovi kažu, pa sad, evo, sad nećemo mi to, ako mi idemo jednog pa drugoga, to je poznato u vojnoj strategiji, prvo tučeš jednoga slabijega, a onda će tučeš jačega, to je uvijek poznato. To su Rimljani, nas i Lire pobjedili, prvo su, nisu mogli ući sa Jadrane, su brda. Velebit, Dinara, ovo doli, Biokovo. I onda su preko Istre, Histra, ušli i onda su došli iza leđa Velebita. Tamo su bili Japode. Kad su prvo pobjedili Japode, onda su išli na Delvate dol. Mislim, to govori kako uvijek strateške zasade iste. Tako bi ovdje Rusiju. Recimo, prije toga se dogodilo da su oni bi napali bili Iran, Amerikanci. Već je bilo spreman plan, ja vam mogu reći plan, naziv njegov šifriran. Ako sruše Siriju, a onda u Siriju koja je pomogao Rusija i nije, ne može se napasti Iran. Sad su išli veći zalogaj da će preko ove Ukrajine srušiti Rusiju, onda kad sruše Rusiju podijeliti na pet zona, već su on to rasporedili, to, već je to bilo nacrtano, karte imaju. I onda će ići na Kinu. I naravno ovi se dogovorili, sad idu zajedno. I nastaje na zapadu veliki problem. I ovaj problem oni žele riješiti na ovaj način koji vam sam rekao. Nakon Ukrajine Evropa, nakon Evrope muslimanska Evropa ide u završni napad na Rusiju. Dakle, plan od plana se ne odustaje. A to je tih 66 godina o kojem ste vi spomenuli. E sada, nakon toga, to vi sad idete pitati, ja u knjizi završavam na način kada se stvore ovaj tri geopolitičke cjeline Oceanija, Euroazija, East Asia, dakle, anglosaksonski svijet, ruski i kineski, da će oni voditi ratove na
periferijima nikad između sebe neće oni zaratovati. I onda u jednom trenutku, budući kad infiltracija, opet će odrediti demografska slika. A demografska slika Kina, ono jedno dijete je uništilo Kinu. Zato ih Indija pretekla. A da ne govorim Evropu, pa i Rusiju. Rusija isto ima demografski problem kao što ima Hrvatska i sve druge zemlje, Srbija, sve evropske, uopće sve zemlje. Znači, u jednom trenutku će, dakle, ova Oceanija i ova Istazija reći, sad slušaj, ova je sad nama prijetnja. Pa će, kao što su se Rusija i Kina u jednom trenutku da bi slomile onoga Miloša i dva loša ujediniti i ići protiv Kine. Do tih vremena civilizacija u mnogo čemu će otići naprijed, ali ja se nadam da će se stvoriti ta nova 14. civilizacija kršćanska u kojem će biti pravoslavni pravi kršćani i katolici, a one sve sekte protestantske, evo uzmite samo u Americi koliko ima baptistički crkva, o tom se broja. Onako nema Euharistije, to nije kršćanstvo. Vreme da će se opstati ta kršćanska civilizacija, a između Hrvata u tome će imati značajno mjesto. Jednostavno, ako mi počnemo od prvoga razreda, pa sve nadalje učiti ovo pismo, naravno uz latinicu, čitati što su napisali naši glagoljaši, kada ova naše vodstvo crkveno na Kapitolu i uopće biskupi dijeljem naših biskupina biskupija, najmanje jednom mjesečno bude misa glagoljaška, jer smo mi zaboravili da smo mi jedini narod bio evropski kršćanski koji je imao bogoslužje na svom jeziku, a to je zahvaljujući svetome Jeronimu, čovjeku koji je preveo Bibliju na latinski jezik vulgatu, dakle narodna to znači. Odnosno, mi smo narod koji vjerovali ili ne u pisanju ovih knjiga istraživanja, nisam ni ja znao za svećenika Dominikanca Benjamina. A Dominikanac Benjamin je 1462. godine na poziv ruskoga arhijepiskopa Genadija, jer sam vidio da u ruskom postoji Genadijova Biblija. Ko je sad Genadija Biblija? To je ključ svega i odgovora na ovo što se do sada događa. Za ovim mojim gledateljima, za oni koji mene prozivaju rusofilom, a nisam ja rusofil, nego sam rekao što ja sam hrvatofil. I Bogu hvala da je tako. On je u te godine, jer je bila velika hereza unutar ruskog pravoslavlja, koji su proizveli Židovi, odnosno Hazari, i da bi se borio protiv, a tada je već Konstantinopolj, nije ga bilo davno, nisu imali svoje središte pravoslavlja, pozvao, a nisu se mogli boriti preko hereze, a herezu se mogao se boriti jedino ako imaš sveto pismo na ruskom jeziku. Nisu ga imali. I Benjamin Hrvat, glagoljaš, dolazi tamo u Novgorod, prevodi, ponio je pod miškom Bibliju Vulgatu svetoga Jeronima, prevodi na ruski jezik Bibliju. I Hrvat glagoljaš je dao identitet duhovnosti pravoslavno Rusije. Zato u ruskom jeziku za hiljadu, to je grčki naziv, u pravoslavnoj govori, je tisuća. A da vi unutra sam naveo koji sve riječi hrvatski ima unutra. Čak ima i riječ guštirna, jer on bio iz Splita. Eto, uvijek zanimljive, zanimljive stvari. Ne, ali to govori koliko mi ne znamo. Da. I onda on je tamo ostao 20, još nešto godina. Osnovao je škole, edukaciju ruskih svećenika. I oni su širili tu duhovnost. Dakle, nikakvi Slaveni nisu došli, nego duhovnost od istočne obale Jadrana zapljusila sve tamo do Novgoroda. A od Novog Orada se proširiti kasnije sve do Vladivostoka. Okay. To je jedva nešla neka druga priča. Apsolutno. U knjizi vašoj, knjizi Gospodari kaosa, čini mi se, pišete da je vrhunac svega 2025. godina. Jel se šta tu promijenilo? Pa koja je sad godina? 24.
Evo ga. E, stav, to je, recimo, to je zanimljivo. Kad sam ja napisao tu knjigu, onda oni zločesti... 2007. Knjiga je izišla 2005. godine. Četvrta izišla pete. Dakle, kad sam ja napisao tu knjigu, kad se ona pojavila, oni zločesti koji te napada, to se zna kako je danas informacijski rat, onda mene se zove intervju veliki za Jutarnji list. Čim zovete Jutarnji list, znači da je neka psina je pripremljena. Znači, ja sam svjesan toga, ali slušaj, pojavi se tamo, to je reklama i tako dalje, još besplatno. A da će Mangupi nešto napraviti, to sam znao. Pa dobro, i vi ste Mangup, znate onda odgovoriti. Pa dobro, nisam ja takav. Ne, ne, ja sam druga. Zna se bori sa njima, sa znanjem. I ovaj što sam ti reći. I naslovnica Jutarnjeg lista, moja slika, ono, iz blizine. Dobro, onda sam bio mlađahan, nisam ni sad star, baš se nadam, iako imam godina. Ovaj, ali baš u duhu nisam ostario. Ovo, što je dobro. I ovaj, kako se zove? I piše tamo admiral Davodov rekao da će rat početi, svjetski rat početi 2025. godine u Rijeci. Uh-huh. Čak ni u tom tekstu nema nigdje da sam ja to rekao. Ali vidite naslov, ko čita tekst unutra. Naslovi pale. I sad ovo, to ti ono, znaš, evo ga, poludio admiral u mirovini sad, pa ne znaš šta će, pa sad pričate. Ja nigdje to nisam rekao. Ali u čemu je se stoji? Ja sam napisao tamo što je se potvrdilo točno ovo, 24. 25. sad. Znači, 25. će biti krešendo. Znači, živimo u posljednjim vremenima. Je, je. Nekakvim... Posljednja vremena, odnosno Amergedona. Zato sam napisao knjigu Vremena Amergedona u Vrući mir 3. I ovaj, šta se ti je? Ja sam tamo rekao da će se svi događaj geopolitički, kada će vrhunac toga biti u 25. godini, odvijati na prvim vratima Euroazije. Velikim dijelom i manjim dijelom na drugim vratima Eurazije. I sad definiram ta prva vrata Eurazije. Kažem, to su od Rijeke, dakle od Istre, od Rijeke sam uzeo kao rijeku sinonim grada najvećega, i sve do Izraela. I u dubini Ukrajina. Dakle, Ukrajinu ja tada govorim tada. Je li se to dogodilo? Je. E, ali... Sada, kad ti staviš 25. godine, admiral rekao, počinje treći svjetski rat, ja to nigdje nisam rekao, ali nije bitno. Recimo, meni je to služilo dobro, da knjiga se izuzetno čitala. Dobro prodavala, da? Ne, dobro prodavala, to je jedno, nego je što je došla kod ljudi. A znači, čak su ono došlo vrijeme, evo sad je ljeto bilo, uzet ću knjigu pa ću čitati ljeto. Danas mi ljudi zaustavljaju. Čitaću lošu, jel? E, čitaću lošu, tako bi. I sada me ljudi zaustavljaju sad. Ovih dana, jer je to toliko aktualno. I mi kažu, admirale, ba kako ste vi mogli to još te 2025. u svojom knjizi Gospodari kao se napisati, a to se sve sada događa. Sad ću ja onako pravo pitati, admirale, što onda nas čeka još ove godine, 25. što nas čeka? Ovako, ili idemo mi malo strateški razmišljati u sljedećih 10-20 godina? Što nas čeka? Prvo, Hrvatska treba, kad je ovo manje od mjesec dana, treba riješiti svoj unutarnji determinirani kaos koje je sama proizvela. To je autentično. Nama ne treba neko izvani, dovoljno smo nama mi sami, dovoljni, ne treba nam niko da. Dušmani, ništa nam ne treba. Uh-huh. Još ako se neki dušmani pojavi, još da možemo ujediniti, kao što smo u Domovinskom ratu. Veći zanimljivo je da je predsjednik Milanović govorio o vladi nacionalnog jedinstva, je li tako? Vjerojatno mu je bila usporedba sa tim 91. godina kada je bila vlada nacionalnog jedinstva, kada je Tuđman stavio. Dakle, očigledno je državu pogibali, ali nije toliko izvanjskom agresijom, nego unutarnju. Mi imamo unutarnju agresiju. To što ja u ovom strategiji definirao je. Dakle, unutrašnja agresija kada su sve institucije blokirane. Danas su sve institucije blokirane u Hrvatskoj. Ne funkcionira. Od Sabora do ovoga, kako se zove, Ustavnog suda, sada ne brajam sve drugo što je ostaloga. Dakle, ako je to unutarnja agresija, ona se samo unutarnjom snagom može i razriješiti. Niko vam ne može izvani. Deus ex machina, kao što je bilo u grčkim tragedijama, u hrvatskom slučaju ono ne vrijedi. To je jedno. Drugo, mislim da će najviše utjecati ovi geopolitički, globalni strateški poremećaji i da ne našo zaslugo, mi ćemo se mogli bi i našom zaslugom, onda bi tada bili ozbiljni igrači, to sam već rekao, biti na pravoj strani povijesti. Dakle, sve će ovisiti o ovih izbora za, kad je 17. 4. travnja. Dakle, od njih ko će biti, hoće li ova briselska ekipa ostati dalje, pa uništi ovo još malo što je ostalo,
ili će doći neka nova ekipa. Ne, mislim, SDP nije taj koji bi on mogao promijeniti, jer on po svom habitusu ne može promijeniti ova nova vremena. A jesu li, oprostite što vas prekidam, Milanović i Plenković dva lica istog globalističkog novčića? Recimo, to ima takve postavke. Ja, slušaj, ako ovo što bi ja sada rekao, da bi se opredijelio za jednu stranu, a u ovoj emisiji ja se ne želim opredijeliti na jednu stranu, a da ovo što govori, da dobro gledatelji odvagnu i da oni pronađu tu pravu stranu. Evo, tako ću odgovoriti. Dakle, ne želim i neću kao strateg, jer bilo bi to potpuno pogrešno. Kao što sam ja nisam opredijelio u ovome, u ukrajinsku politiku, za rusku ili za bilo koju drugu stranu. To što ja govorim istinu što će biti, a to se potvrdilo, tako neće ni u ovom slučaju. Ali da će ići, ubrzati se procesi, to sigurno znam. Ako pobjedi jedna strana, ne imenujući drugu, tada je moguće da se nastavi ova agonija i izgubit ćemo podosta vremena. Navijat mene mnogi pitaju, pa dobro, ovi su bili, misli se ovo, komunizam, uvijek komunizam. Komunizam je davno, ima gore ideologije od komunizma, rekao sam, to je militantni liberalizam, a svi smo zarobljenici te antikristove ideologije. Ono je bilo antikristova, a ovo je antikristova na treću potenciju. Ideologije živimo, ispravnih mozgova, više ili manje. Tada će se, opet uvijek govorimo kako se cijeni. Ako pobjedi ona što ja mislim da bi trebalo pobjediti, i ako se sastavi vlada koja je bila na tragu te vlade nacionalnog jedinstva, a vladu nacionalnog jedinstva, ako žele uistinu dobro Hrvatske, može sastaviti jedna ili druga strana ko dobije vlast. To je ključno. Znači, treba pronaći snage koje će okrenuti, pozvati umne ljude u Hrvatsku ovako i reći, ajde. Zato svakdje postoji vijeće mudraca, vijeće sjedi i glava. Da. A to znači preko 75 godina kada tada mudrost dolazi. Mudrost ne može, možeš imati znanje, ali to ne znači da imaš mudru. Sa 20 i 30, da. Mogu okrenuti Hrvatsku i napraviti, i onda sjesti i raspravljati ko što mi raspravljamo u ovdje emisiji vašu. E, tako, sve smo stavili na stol, evo. Pa, ja pitam i odgovarate. Tako i drugi. Još je bolje kad bi sučeljavali se. Još bolje, onda se izmisli mnoge stvari. I to će biti za Hrvatsku. A ako to ne bude tako, onda uistinu se možemo zabrinuti za našu domovinu i naš narod, kojega je nažalost sve manje, koji je udaljio se od svojih kršćanskih, katoličkih korijena, u kojem je crkva, prelati crkveni, izgubljeni u prostoru i vremenu. Nažalost, u Vatikanu je instaliran čovjek koji je njihov igrač okultne oligarhije. Ja mu neću reći ni funkciju, ni ime, najmanje papa zvan Buonasera. Zamislite vi da on kad je dobio pontifikat, pojavi se ispred puk kršćanskog, katoličkog, svetoga Petra i umjesto Juda je blagoslov, on kaže Buonasera. Sve je tada bilo jasno ko je on. Evo, i to je tako. I oni su se, nažalost, opredijelili. Opredijelili su se za materijalno, a ne za duhovno. Mislim na crkvu. Pa čini je materijalno, zna se šta piše tamo u Bibliji, kome služiš. Eli, Bogu Mamonu ili Bogu novca. Odnosno, Mamon se simbolizira kao novac, ali u biti je to u prijevodu točnome. Znači, krivo stečeno bogatstvo. Evo. To je ono pravi prijevod bio kad bi puninu riječi. Mamona preveli se. Prema tome danas oni služe, oni se moraju vratiti. Dakle, prvo crkva mora se vratiti. I još nešto reći. Nisam ni ja znao. Dakle, uvijek čovjek mora cijeli život učiti. I ovi su izmislili da se crkva u sakristije, čisti crkvu stavio u sakristije. Od Francuske revolucije, zašto propada Europa kršćanska, ako ona je dosegla vrhunac u svemu, to smo rekli? Zato jer su prvo iz kulture izbacili vjeru, pa su iz politike izbacili vjeru, pa zato je ta crkve nema. Kad ti izbaciš, iz znanosti si izbacili vjeru, iz te tri stvari. Kad nema znanost, kultura i politika duhovnog, ona može biti svašta i svačija, što se dogodilo. Dakle, baca je. Tako je. I sad se to treba vratiti. I stoji po kanonima katoličke crkve da crkveni prelati ili velikodostojanstvenici neke države, neću imati ničije, ako je ta država i ugroženi
njezini interes, odnosno narod te države, vjerski i katolički, tada crkva može čak i osnivati stranke i boriti se za vlast da vrati na pravi narod. Prema tome, crkva ovakva koja je pristala da nju financira iz budžeta hrvatskoga, nije samostalna crkva. Pa tebi je svaka vlada koja god dođe, a svaka bila gora od prekode, njima je dobro. Jel? Svake jer godine je sjednjeta. Tako je. Ako ste vi crkva naroda, Kristova crkva u narod, narod će vas prepoznati. Narod je hrvatski velikodušan i uvijek je bio sa crkvom. S tim više što smo mi marijanski narod. Dakle, marijanski narod, mi pripadamo tome. Mi smo narod koji ga je svetac Ivan Pavao II. Nazvao narodom nade. To nije nazvao ni svoj poljski narod. Mi smo ti. E pa onda budemo narod nade, a ne narod bez nađa. Narod bez vjere. Kako mi mislimo da smo mi bez vjere katolička opstati? Pa kako su naši ostali toliko godina? Mi smo kršćanstvo se Iliri primili u prvom stoljeću. U ovim našim ilirskim, današnjim hrvatskim zemljama na koje je hodio Sveti Pavao. On piše, ima u poslanici, njegovin ima. Sveti Luka, drugi evanđelist, piše u svojim dijelima apostolskim da je on poslao svoje najbolje učenike u zemlju Dalmaciju. Jako ste inspirirani, sviđa mi se to. Ali ja još moram par pitanja, jer pa to je ono, puno, mislim, nema veze, brzo ćemo mi to. Ako Ukrajini prijeti, primjerice, evo, to su neka blic pitanja, čerupanje, da tako kažem. Da. Jel? Prijeti li to čerupanje danas, sutra, možda i na Balkanu? Ovako, pa, procesi geopolitički sigurno, oni neće više status quo kao je bilo, više biti neće. Nakon ukrajinskog posredničkog rata ili kako Rusi zovu specijalne operacije, više ništa neće isto, pa i tako dalje. Taj jugoistok Evrope, knjigi se nema Balkana. Balkan je turska riječ za planinu. Bugari su pobjegli od te riječi i nešto što se može nazvati Balkan je stara planina, a mi smo ostalo, Dinaridi su alpsko nabiranje, ovo je starije. Okay. Oni zovu stara planina. Balkan nije poluotok. Da je poluotok, onda bi ova kopnena, jer definicija poluotoka bila kraća. A nije, ovdje je duža od ove ostale dvije. To je jedno. Poluotok je, mora kroz cijeli njega imati maritimne utjecaje. Ovo nema maritimnih utjecaja, šta ima u sredini, tamo oko Drine, Bosne i Hercegovine, se nikakvi maritimni utjecaja nema. Pa prema tome ne može biti poluotok, pa ničemo po zemljopis koji se zove znanost. Kako se zove inače koji su poluotok? Kako se zove Italija? Apeninski poluotok. Aha, po čemu? Po Apeninima. Dobre, Pirinejski. Isto po Pirinejima. Isto i skandinavski. Da. Pa na tome da je poluotok, a nije, onda se on ne može zvati Balkan, nego bi se kako je zvao Dinarik. I ja ga u svojom knjizi zovem Dinarik. Po Dinari. E, dakle, i to smo raščistili ova što ima. Može. Zašto? A glavno izvorište je stvaranje Velike Albanije. A Veliku Albaniju, to je američki plan, isključivo američki, dakle, nema Evropa s tim. Zato se gradi sada, pored Tiranije, tamo velika baza, a velika baza gdje je napravljena 99. godine nakon toga, nakon bombardiranja, je u Bonstilu, u Oroševcu, na Kosovu. Dakle, Kosovu. Zašto je ona tu napravljena? Zato jer je ona na sredini između Crnog mora i Jadrana, a Jadran je na sredini u Sredozemljeg mora, da se može kontrolirati. Inače, jedna je u geostrategiji zanimljivost, kada se uzme u šestar i opisa se kružnica od Moskve do Teherana, u kilometar je jednaka udaljenost. Ništa nije, sve je matematika. Ništa nije slučajno. Ništa, matematika je čista, Oluja je čista matematika, teorija skupova, to je vjerojatno sad navana i teorija igala, ali da sad ne zamara s tim. Dakle, to je. A ta Velika Albanija je bila Albanija, bila Kosovo, jedna trećina zapadna Makedonija, ove dvije općine Bujanovac i Preševo u Srbiji, jedan dio Crne Gore, čak jedan manji dio Grčke. To bila Albanija, koja bi po njihovim zasadama američkim bila dovoljno kompaktna cjelina da jedne strane zaustavi projekciju nakon Ukrajine, projekciju moći Rusije
prema sredini Sredozemlja. Zato smo je Hrvatska bitna. Jer smo jedna od četiri gravitacijske stožerne točke Europe. A takvih ima samo 17 u svijetu, 4 u Europi. I za moji gledatelji da znaju, ovo je geostrategija najviše razine. Te četiri točke su La Manche, Gibraltar, Bospor, Dardaneli, Otrant i Jadran. Ko drži 2/3 Jadrana? Hrvati. Ne Talijani, nego mi. Oni jesu na uglazu Otranta, s druge strane Albanija. Albanija, da. Ali je bitno Jadran, kao, jer kao more koje se najviše ulači u europsko kopno. I zato sve od Skandinavije i središnje Europe, Hrvatska je još jedno po geostrateškim zasadama, ovi ne znaju, to bi svaki učenik ne može izići iz razreda bilo kojega od osnovne škole da ovo ne zna šta ću reći. Hrvatska je jedina zemlja u Europi koja je istodobno srednjoevropska i sredozemna zemlja. Jedina, nemate druge. To smo učili, da, bar nekad. To ti govori vrijednost, zašto se svi bore, ti sve ne... Zašto je Hrvatska važna, pa i za rusku geopolitiku, a ne Srbija? Iz ovih razloga što sam sada... Je li moguće čerupanje Hrvatske? Malo prije ste rekli... Ne, čerupanje, šta više se može očerupati u Hrvatskoj? Više nema šta očerupati. Rekao sam ono što ima. Možemo jedino razgovarati da mi govorimo o objedinjenju hrvatskih zemalja. O tome da. Aha, znači imamo veliki plan. Ne, čerupanje, više, pa nemaš više šta očerupati. Malo prije ste rekli kako je 30%... Šta očerupati kada resimo doli kod Ljute iza Dubrovnika, Konovala, znate koliko udaljeno zračne linije, 800 metara. Toga. Rekli ste da je 30%... Završio. Dakle, oprostite. To je Velika Albanija, koja će imati jednu zadatak da uzme projekciju moći Rusije nakon ovoga, a druga, da, isto je to, isti dio isto, to su strategije, da prekine kineski put svile, koja ide od Kine, ovaj, kako se zove, Irana i sve ostaloga, i gdje završava kineski put svile? U Rijecu, sa Mudrijskoj vali. Ja to vidiš, i po tome je Hrvatska i ostalo. Pa nije slučajno Kinez gradilo onaj most na Pelješcu. Znači da smo mi zapravo tako jako bitni, ali to uopće ne shvaćamo. Zašto? Kod nas nije osviješeno. Zato treba, čak od dječjega vrtića treba pričati, naravno, prispodobno, ton uzrastu djeteta i kasnije kroz školovanje ovu priču što ja ide. Mi moramo biti samo svjesni ono što jesmo. Ne trebamo mi nikoga raditi. Sve što ima, Bog je nama dao sve na ovom našajkom. Pa čak i tom pereci što je rekao predsjednik Tuđman. Pa to je neprirodno. Pa središnja zemlja Hrvatska je Bosna i Hercegovina. Hrvatska je jedina zemlja na svijetu, ovo što ima sad. Jedina zemlja na svijetu, nema ni druge, dakle jedina. Kojem, kad imate središte, hoćete opisati kružnicu oko toga, uključujući i akvatori, koji je to, teritorijalno more, to je dio zemlje, tada je, u svakom to zemlji na svijetu je središte na njeznom ozemlju, ili su, može biti i na akvatoriju, ali njezno akvatoriju. Jedina zemlja koja nije središte ni ozemlju, ni akvatoriju, je Hrvatska, i to u susjednom Bosni i Hercegovini. Gdje mislite gdje je to? Ajde da vas ne muči, južno od ovoga Bihaća, sjeverno tu oko Jajca. I zato je hrvatski kraljevski grad Jajce. I zato je bilo zadnji kralj Stjepan Tomašević. I zato je operacija ova, Maestral. I zato su u Jajce ušli isključivo hrvatske snage, a to je Hrvatska vijeće obrane i Hrvatska vojska. I nijednoga drugoga nije bilo u krugu od 20-25 km. Jer je nakon toliko godina okupacije, počevši od Turske, 500 i svih ostalih, ušle hrvatske snage. Evo ga. Sve ima svoje zašto. Još vas moram pitati, jer to ne možemo propustiti. Kratko, osvrt na Izrael i na Gazu. To smo spomenuli na početku. Dakle, nakon što nisu uspjeli u Ukrajini, treba je pokrenuti jedan veliki rat u kojem uvući što više svijeta, u ovome slučaju arapski svijet, a odnosno prije svega uvući Iran. Jer ne može bez krize, nego oni se ne mogu stati. Kad i ovo ne uspije, oni će otvoriti novu bojišnicu. Gdje? Pa jedna je ova, rekli smo, moguća ovdje, na jugoistoku Europe, moguća je. Moguće. Druga, potencijalno, ali ona s obzirom na odnos vojnih snaga, u ovom trenutku manje vjerovatna, to je Tajvan.
Kina i Tajvan. Tako je, Kina i Tajvan. Treće je ovo što smo rekli, moguće kad ovo, ali to će potrebati jer treba sad stvoriti vojsku, jer ne možeš ti tek tako, a koliko stvoriš vojsku, treba godinama. Govorim, govorite o služenju vojnog roka, dakle, to je malo dalja perspektiva. Ali ono objektivno što može se odmah otvoriti, to je recimo na prostor Europe, to je ova priča Velike Albanije. E, i Velike Male Srbije. Vučić je on je igrač Brisela. Odnosno ovoga, on je već potpisao, dogovorio priznanje Kosova. Priznanje Kosova automatski put odmah kreće se u stvaranje Velike Albanije. A onda su njemu Srbi rekli, slušaj ti Vučiću bre, kaže, ako ti to obznaniš, da tebi je sveća dogorela. I zato se on povlači, igra ovakvu igru, pa malo sa Rusima, malo sa ovima, malo sa onima, održavaju se to i tako. Dakle, je li to mudrije ili je li to sad, mudro što je mudrije, što nije, teško je sada odgovoriti. Ali da to nije politika ispravna, što se tiče, nije sad moje, ja gledam iz perspektive srpskih interesa. Srbija ne može kao takva, ona je opstala i stvorena na krivom percepciji, a to je, rekli smo, duhovno, to je Svetosavlje. Onda je uzela, kao takvu je stvorila engleska okultna oligarhija i onda je gurnula u ratove svi svojih susjeda i oni su neprekidno u svim ratovima. Oni sve proglašavaju da je srpsko. Zamisli dokle su oni došli, da oni proglase ovoga, nikoga drugoga nego Boškovića Velikog, da je on Srbin katoličke vjere. Mislim, to je nonsens takvih, mislim, koji nema nikakve spameti. I čak Nikolu ovoga, Teslu. Pa Nikola Tesla je, njegov otac bio pravoslavni svećenik. Ali jel oni znaju ko je bio njegov djed i baka? Koji su bili njegov djed koji je bio? I Poloz. Bili hrvatski plemići. Oni su, oženio se Pravoslavko, njegov djed, i žena ga nagovorila i on prešao na pravoslavlje. I onda uvijek ono ima da je jeli, veći od katolik od pape. I onda je on rodio se, njegov otac, oni ga dali u pravoslavne svećenike. I nikad on nije izgovorio onu rečenicu da se on ponosi svojom hrvatskom domovinom i srpskim rodom. Nije. Nikad. To su izmislili poslije ovu priču da to ima. I on nikad... On je samo jedno jedino bio u Beogradu i bio na vrhu tamo hotela u Beogradu i ovoj su ga ispljuvali na sve ime šta taj luđak uopće došao u ovom i ostalo. On geneski nije Srbin. Ne može se nacija, pripadnost po vjeru. Vjera je samo jedan od elemenata. Biti. Okay. Da, ništa više. Vjera ne određuje pripadnost nacije. Ali za koga to vrijedi? Vrijedi od 1920. godine, kada je engleska okultna oligarhija nagovorila kralja Aleksandra da sve Srbe, pravoslavne, proglasi Srbima. I tada to nastale. Pa nije u Hrvatskoj bilo Srba. Kakvi Srba? To su bili pravoslavni potomci ovi Vlasi pravoslavni. Pa recimo, ti pravoslavni Josip Runjan, dakle on je autentični Hrvat pravoslavne vjere, koji je hrvatsku himnu napisao. Pa ima najvećeg vojskovođa Prvog svjetskog rata, Svetozara Borojevića, Lava sa Soče. Pa on je sam zapisao, ovi ga ne priznaju sve ostalo, nažalost nismo ni mi. Pa čak se sad u potres rušila kuća, nismo obnovili. On je zapisao da on Hrvat pravoslavni vjeri. Pa imaš našega velikog koji je najljubio vjersku pjeva, to je Preradov Često, on kasnije prešao na katoličanstvo. Ko je napisao na Ustani Bane Jelačić? Opet, Hrvat pravoslavni vjeri je Ognjen Tišinović. Pa prema tome, ostavimo se te priče što ima i ostaloga. Takve politike ne vodu ničim, to Srbi imaju. A posebno to sa njima volim raspraviti, to nije sad emisija, ovaj boj na Kosovu. Nikako tamo nije bilo poraza, nego pobjeda kršćanske katoličke vojske gdje su najbrojniji bili Hrvati iz Bosne i Hercegovine. Ali dobro, to je neka druga tema. Admirale, slijedi li nam Nova Jalta? Da, ali ne i Nova Jalta, rekao sam koja je. Slijedi ona ta, već smo je rekli, već smo je nacrtali. Dakle, tri strane, to je ovo. Dakle, slijedi nam Euroazija, slijedi nam Istazija, slijedi nam Oceanija. I po onome kako je to, jer oni će se dogovoriti, pa i Valci su dogovorili.
Imate još jedno, zadnje vreme kad ste spomenuli Jaltu, padne mi na pamet. Svi mi kad kažemo Jalte, kad je došla Jugoslavija, pola-pola. Je li tako? Da. E, nije taj, ali što je to pola-pola? Nikad nisu rekli gdje ta u Jugoslaviji crta ide pola-pola. Nego se je navodno ona sama sebi porazumijevala da taj, recimo, istočni dio ide Rusiji, a da zapadni dio ide... ide zapadu. Jasno, da. E, nije obrnuto. Ne, Englesi nisu dali Srbiju. Jalta Jadra podrazumijeli da Srbija ostane pod engleskim utjecajem. A da Hrvatska i ovo Crna Gora, jer je Jadran, bude pod utjecajem Rusije. To vam je Jalta Jalta. Dakle, nove granice, odnosno sve je već, svaki rat mora završiti pregovorima. Tako je, prije ili kasnije. To je jasno, dan, prije ili kasnije. Granice su već iscrtane, samo što mi još to ne znamo. Vlasti su već odabrane. Oni načelno su iscrtane, nisu točne. Aha. Ovisi kako će svaka zemlja ponašati. Recimo ovdje, Poljska. Poljska sad vodi pogubniju politiku nego što su vodili Ukrajinu. Tako je, recimo, jedan od tih mi mogla ubiti ako oni gurne u istinu Ukrajinu, odnosno, pardon, Poljsku, ako ona napadne Kaljingradsku oblast. Onda će slijediti scenario iz Ukrajine. Dakle, postoji ti, zato ja govorim da vode gore politiku nego što vode. Čak u Poljacima i gore politiku nego hrvatska politika. Je li ta promjena politike došla s novim premijerom ili? Ne, ona tek se uoštrila. Tek je ona prije gdje su bile Kaćinski braća, da, ali ova je igrač zapada. Jasno, da. Pa zamislite da, on doveo za ministra vanjskih poslova Radoslava Radeka Sikorskog, koji je državljanin Velike Britanije. On je već bio prije, pa bolje neke stvari nego govoriti, čovjek mirnije spava. Pa dobro, i onako mislim da premirno, odnosno mirno spavate, jel da? Apsolutno. Knjige pišete? Kućaš ljepše zora, probudiš se, mislice se roje, sjede za računalo, prije toga prikrižiš, izbržiš očena, zdravo Mariju Stolocu, zahvališ se Bogom za taj novi dan što ti je dao i onda počneš pisati tu negdje recimo do 9 sati, 9:15, onda napraviš vježbu da održim kondiciju. Formu. E, tako je. Sano, corpore sano, dakle u zdravu tijelu, zdrav duh. I onda poslije ostale aktivnosti s tim što izbjegavam razgovore sa svima. Jer uvijek kad dođe ljudi sada traži, uvijek morate ići u prvi razred, a ja nisam baš da idem u prvi razred. Uvijek se moram vraćati na onaj pogled ležeće ovce, a to mene za stratega ne. Sve se rješava u vanjskom strategijskom krugu, nastojim ljude pokazati im što to jeste, da to može sa svojim radom, ponosno čitanje, slušanje, najviše sa slušanjem uči, iako sad ja puno govorim. Ali sam slušao pametnije ljude puno od mene i onda možeš dosta i naučiti. I ako imaš neko znanje, možeš ga prenijeti ljudima. Evo, moje je sada poslanje, kako ga ja vidim, da govorim, ali ne svima, jer onda što ga ima puno nije to dobro. I nečesto, jel? I nečesto, zato i nije. Evo, zato je ova emisija kod vas odabrana. Hvala vam, evo, na kraju za to i do nekoga novoga susreta. Upravo tako. Admirale, hvala vam najljepša. Vjerujem da je pred vama još jako puno analiza zanimljivih i gostovanja prije svega ovdje kod nas, da ćete doći ponovno. Sad sam nakon toga odlučio nastupati u medije. Rekao sam sad, ima nekih drugih podcastova, nekih drugih televizija iz zemalja ex-Jugoslavije dolazu. Nećemo više govoriti Balkanu, jel da? Nećemo ništa govoriti, ne. Ne, govorimo Dinarika. Dinarika, okej. Okay. Inače, još za kraj gledateljima u knjizi Uzvišena civilizacija ili glagoljica Sidro-Hrvatskog identiteta, ne samo da sam Dinarika, to je ovako usput bilo, nego zanimljivo je za ti lire, mi smo potomci lira, ali liri su naziv grčki za plemena koje su živjela sjeverno od njih, ili epiru, kako su oni zvali, ali to znači kontinent, nazvali liri što bi u prijevodu bili susjedi, slobodni. Dakle, slobodni smo bili u odnosu na njih i drugih. I
To su uzeli, preuzeli Rimljani i onda su oni zapisali sve to ostale i poslije ilirske zemlje, ilirske provincije, sad nabran sve u vrijeme Napoleona, ilirski pokret i tako dalje. Međutim, nigdje nema, baš nigdje nema kako je su ta plemena sami sebe zvali. Nema. E, sad ja tragom ove knjige, budući da je bura, taj veličanstveni vjetar, čista, sunčano, prozirno, vidljivost, a ja sam viral, znam kakva je bura, koja puše samo na istočnom obali Jadrana, silovito, i čak i 250 km, u kojem naš pjesnik Dragoje Nišević pjeva huji čubura, čista žena, huji hita, nek si vrtače, lako noga se preskače. Dakle, a ona na liburnijskom, dakle ilijskom jeziku, znači jak vjetar. Zato ti govori burno vrijeme i tako dalje, sve to ima. Koja puše jače noću neko danju i tako, koja puše u refulima, očisti sve i zdravlje. I onda, stvarno, to je logikom, pa najbolji bi bili da ja kao potomak Ilira ili vi, te plemena, narode nazivamo Burini. Zato su u mojoj knjizi mi potomci Burina ili ilijskih plemena na istočnom obali Jadranskog mora. U prijevodu, nek bura odnese sve što ne valja. Tako je. I propuše. Sa njima, da, i propuše. Tako je. Kako a vrijeme ono? Da ovo sve propuše bura. Rađa se u Senju, vjenča u Rijeci, umire u Trstu. Dobro, u Senju je posebno jer puše jedna druga bura. Ima dvije vrste bure. To ljudi ne znaju. To ima, oni zovu Senjska i Kalobaška na otocima. Recimo, imamo kuću na otoku Rabu, zato to znam. Ono golo je pa tako dalje. Puše, jedna puše istočno, istočni dio, a ovaj sjeveroistočni. Inače, bura puše sa sjeveroistoka. Ne puše sa sjevera puše Burin ili Tramuntana. E. Admirale, nikako nas dvoje da se rastanemo. A to je to. Ga, znači, dobro je. Dobre. Sad je vrijeme. Hvala vam najljepša. Hvala i vama. Bio je ovo još jedan podcast Mrežnica. Admiral Davor Domazet Lošo nakon puno vremena ponovno u javnosti. Hvala vam na pažnji. Budite ponovno s nama.